Dobro večer, Darija, kako si? Dobro večer, srđane, evo dobro ti. <laughs> ja sam fantastično, Baš, izuzetno mi je drago da si došla. Nismo hvala. se predugo dogovarali, bila si uh, vrlo laka za dogovorit, tako da hvala ti unaprijed. Hvala tebi, evo. Meni je drago da si mi ulovio na godišnje. <laughs> A, o tom ćemo, o tom ćemo nešto kasnije, Do, tom ćemo nešto kasnije. Malo si mi nešto nazalna, ha, bubana si, sinusite muči. Eto, to je tako, da, malo. Ulovite kad ne treba. pa <laughs> dobro, ali rekao si da si na godišnjem, znači biti bolje da tu ulovilo sad, nego, sad nego, nego na kad si imala u, ovu ludnicu. I to isto, da. Da hmm? Daj mi reci, vi neki, jel ka, jel kako kod pjevača, jel svaki ima neke svoje uh, rituale, tretmane kako rješava to ili ono klasika cink, kalci, uh, gallery voice? Pa ono, mislim, to jesu neke osnove, ali da, svako se... Mislim, svako ima neke svoje fore, i tak ja evo koristim to nekakvo ulje divlje gorigana, nije da sad ono, želim to sponsorirati. A nekako, <laughs> Nego, možemo doći do sponzora da pače. ne, o, jedna kolegica, Monika Cerovčec mi je to otkrila prošlo ljeto kad sam se na Osorskim razbolila, isto me ovako hvatilo. I onda je ona imala to sa sobom, a tamo nije bilo ljekarne, nije bilo ničega i ona me je spasila. Ono. profunkcionira glas nakon toga? Ma, mislim, profunkcionira. To je, ko prirodni antibiotik, ajmo reći. Uh -huh. Mislim, jako je to koncentrirano ulje. Uzmeš žlicu maslinovog ulja da rastopiš te tri kapljice u tome, progutaš i uh -huh. ka ono osjetiš da te peče da udara u te upaljene sinuse. <laughs> I tako. Ali... I znači biti omogućiti da odradiš onda gažu ili... a pa, ono. mislim, malo spasi stvar. Uvijek je tu da kalci, vitamin C, inhalacija. Mm. Ja pomaže taj, ja vidim da dosta moji kolega Gažara ono sa sobom nosite Gelori Voice, ja to nikad nisam koristio. ne znam uopće. Um, vidim da oni to gutaju, sad nisam siguran da li to pomaže. Pa ja mislim da je to nekak na osobnoj razini, ja to ne koristim. Mm -hmm. Probala sam, ali nisam videla neku nisam videla smisao, ne znam. Ja volim onak dosta jednostavno staviti to ovak, mm -hmm. neke stvari da se ne treba previše toga <laughs> uzimati. Minimalizam. Ja znam. Da, mislim kad sam zdrava ne uzimam niš. Ono. Ne želim uopće. Da Kako izgleda se... dnevna higijena glasa pjevača, ozbiljnog? Mm, pa ja mislim da stvar je toga da, da smo mi malo osvješteni po tom pitanju i onda znaš ono, kad se probudiš prekontroliraš u kojem si stanju, ono, kaj god da je, mislim, da li imaš nastup ili nemaš, ono, napraviš, mhm, mm, mi, mi, gluposti, <laughs> <laughs> i onda, ono, vidiš, a, dobro, ok, na mjestu je, ako nije, onda, ono, kao, a, ok, okay treba neka intervencija. E, nešto treba napraviti, <laughs> ali više manje uvijek, ok, više osim, manje. ono, ak si bolestan, neki, ne znam, stres, mislim, svašta utječe. Budimo realni, osnovna. no, najviše taj. Da, ovisi koliko neko, ono, zauzetak, imaš stalno neke probe, ne stigneš se odmoriti kak treba, neće ti glas biti isti. Mislim, ne očekivati da ćeš biti stalno na 100%, to je nemoguće. Mislim, i da 50%, realno, ali ono, trebaš se slušati, ono, svako, svako, sebe na neki drugi način čekira, ne znam, i pazi. Ja, ono, mislim, najbitnije mi je da spavam, šta ja znam kad se čovjek naspava, onda je to dobro. Kad ne stigneš spavat, onda je malo malo teže, jer se glas se isto ono, najviše regenerira tako. Kako to sad u periodu kad si imala potpunu ludnicu, ono, ja sam pratio te malo društvene mreže, di si ti sve bila, ne znam ili postoji dio kontinenta na kojem nisi, nisi bila zadnja dva mjeseca, kak je tada kad ono, doslovno svako večer spavaš u drugom mjestu i avioni, kako tada se jednostavno rekuperiraš? Kad nema, kad sigurno nije period kad imaš dovoljno sna. Da, pa malo teže, ali poanta je da se ne treba čovjek previše uzrujavati oko svega toga ja mislim da je to najbitnije i evo sad mi je nekak najteže bilo kad sam išao u estoniju i uopće nisam očekivala da će tamo biti dan stalno i ono nema mraka skoro nikad I ono, samo od 12 do 3 je mrak i to ne onak full mrak nego polu mrak mm -hmm. i onda ti zaspi mislim staviš onak rolete sve a ono budem u kafiću pijem pivu pol 12 na večer i gledam kao šta <laughs> ono su mrak lagani naš, i ono kao sad ti zaspi nakon toga. Ne, nisam mogla spavati. Ono. Ja mislim da su, da su zbog podučit, toga svi ti ljudi gore malo sjebani da prostiš. Je, je, je. Ono, sigurno ima to jako je to težak život, ja mislim. Pola godine mrak, pola godine, pola godine svjetlo. svjetlo ono, pa šta je to? Moj, mislim, moj opzalno. bratić je radio gore, čak negdje na sjeveru Kanade. Upravo mi je tom pričao. On je došao u period kad je bio cijeli dan dan. on on doslovno imaš puno manje čak nego u Estoniji. Možda ono sat vremena nekakvog sumraka, ostale sve dan kaže da ispizdiš i da onda počneš cugat nenormalno, jer jednostavno oni svi zato i gore nisu normalni, jednostavno ne možeš to, mm. može, to, nije to mislim da to nije prirodno čovjeku. Ma nije, stvarno, da. mislim da smo mi jako ovaj blagoslovljeni u Hrvatskoj. Našim vremenskim ljudima, pa jesmo, pa je, jesmo, da. Sam mi sam imamo sva imamo, četiri godišnja doba, realno, znači, ono stvarno, ih doživimo sve ih u punom nekoliko kapacitetu. Da. Istina, istina. Lijepo, da. lijepo složeno, nema sve šta reći. Je li da ne smijete pit gazirano? Mm. A? Ne piješ, je li piješ mineralnu vodu? Mm, ne baš. Mm -hmm. Mene osobno smeta gazirano, da. Mm, onak, volim popit kolu i to. Nekad, ali nemam neku ni naviku pit sokove. Mm -hmm. Jedino gazirano što pijem je pivo. <laughs> <laughs> Ako je to gazirano. Pa dobra, Mislim, je, da, kao je. malo, ono. Nije baš da je... Mm da nema mjehurića. Mm. <laughs> I to je Pisi, to. koje piješ. Da, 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 istina. Koji ljubiteljica Shvapljena. si, kakvog si piva ljubiteljica? Mm. Nekompliciranog. Nekompliciranog. Znači ti da. si zona cura za uh, ožisko. Možeš popiti žuju. Ajde, ajde. ajde. <laughs> za mog kolegu Viktora Čežića reći ću može jer <laughs> <laughs> on je fan ožinskog i on je, ajde, dobro, ajde. Mm. Ali inače ne znam onak neke Volim ovo ovaj hublon iz Dubrave, to mi je dobro. Mm. Ono kao... To su ovi kraft A kao kraft. kraftica, ali mm -hmm. mislim i pa ono, ne znam kako kad. Ti bi se super slagala sa Hojzakom i Novoselom koji su e. eksperti u da da, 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 Oni su baš ono, znalci oni to proučavaju detaljno. Ono, baš sam, tu, kad smo mi bili prvi, oni su mi gostovali u prvom podcastu, tu sam ih baš ono, pogotovo Hojzaka izrašeta, onda mi je cijelu filozofiju oko te oko tog kraft piva. Onda sam mu rekao kad sam da sam ja u Pragu pio nekak, kak ja ne volim pive, nikad nisam volio. Svašta mogu pitati, pivo ne. pivo ne. Pivo mi je baš ono, o, vrlo odbojno. Onda sam otišao u Prag i probao sam ta neka piva za koje sam ja mislio da su super. Onda no. mi je rekao, niti to dobro, dečec. Nije ti to dobro, koliko god ti misliš da je, ali nije to baš neka sreća. A, a, evo, zato, Takada, pelin. zato imamo pelin. Čin, čin. <laughs> još jednom. Odlično <laughs> si. Mm. Jedna od stvari zbog kad sam razmišljao, kad dovodim solo pjevačicu u svoj podcast, razmišljao sam da li ćeš mi dati odgovor na vječno pitanje koje me muči od prvog dana kad sam ja upisao muzičku akademiju u Zagrebu, a to je zašto pjevači pjevaju po hodnicima. <laughs> pa ja mislim da je to jedna dijagnoza. <laughs> <laughs> Ajde, probaj mi opisati. Jer moram priznati tebe nisam čuo previše puta. Čuo, par puta sam te čuo uh, mm. i ti ja smo na kavi znali, mm -hmm. kad se mm -hmm. na kavi znali smo to. Ja sam bio duboko frustriran tom činjenicom i pogotovo ne samo ne samo na hodnicima, nego ja sam znao obavljati nuždu na WC-u i uđe neki pjevač i satreme, satreme iz iz uh, drugog dijela toaleta <laughs> to je ne znam, to je jednostavno tako <laughs> ja mislim da je evo, ne znam šta bi rekla u obranu mislim da je to dio toga da stalno ono provjeravaš si ok s glasom ili nešto a ima malo tu i nekakvog ono naš ega Kad vidiš kod vas pivače ti... ima ega <laughs> sad <laughs> čuj, gle, kako kome, dobro. ali ne, nego stvar je toga da kad vidiš da ti je dobro, da ti ide, onda kad dobiš taj neki lijepi akustični mm -hmm, moment, moment, a hodnici jesu, a onda ono, jednostavno, a, moraš nekog zapijevat, ne znam, jače, jače, jače od, nas <laughs> to je tako, <laughs> to, mi je, to mi je enigma, to mi je ono, da. šest godina akademije sam šeto i svaki dan bi čuo nekoga kako pijava, pa mi misli kako. Kak, Eto, znači, prvo ono to... me to malo nerviralo, drugo sam se već pomirio, te onda sam, onda sam to počeo promatrati kao sociološki fenomen. Aha, ne. evo ga. I točno znaš, znači, ima, ima, ono baš ljudi koje, za koje znamo ono, da mogu, nećemo, nećemo imena da ljudi mm. ne dogovore, dovodimo u neugodnu situacija, ali točno znaš, aha, ovo je, ovo je, ovo je ozbiljna pjevačica uh, pivačica Ozbiljno. po hodnicima, ovo je malo manja. Tebe ja kažem, tebe sam znao čut par puta i ti kad bi mene vidjela, onak bi ti bilo kao malo, jer smo tu temu pretresli na kavi nekoliko puta, pa onak, <laughs> ali dobro, dobro. Da, ne da, znam. pokušam se se ali da. neki put isto ni ne skužim. Ne skužim, pa znači. dobro, nesvjesno je to. Samo. Ja sam to pokušao, ne znam misli da, zamisla, ono, da, da, da šeće po hodniku i <laughs> I perja svoj e, instrumentić. to je stvar. Da. Nemaju drugi ljudi da. instrument sa sobom. da. Hmm. to je stvar. Kad smo kod instrumenta, svi znamo tu floskulet, nije to floskula, to je činjenica da je vaš instrument glas. Koliko smatraš da ga u usporedbi sa drugim instrumentima treba vježbat? Koliko ti provodiš vremena? To možda ne sad, sad, sad si ono u full angažmanima, pa vjerojatno ne stigneš vježbat toliko. Ali ono kad, kad si bilo nekakvom full recimo nekom radnom radno, radnoj temperaturi, mm -hmm. znači kad bi spremala ili ispit ili nešto, ili ulogu da, koliko da. se dnevno vježba? Koliko smijete vježba da si ne preforsirate glas? A, pa to, to je stvarno isto individualno. I, I ovisi kako kome što treba. Ja uvijek više m, mentalnu pripremu radim. Znači, Na koji način? Ne objasniti. Znači ako učim neku novu ulogu ne moram ja nužno ispjevavati i ponavljati dvjesto puta jednu frazu. Znači, dovoljno mi je da si tipkam na klavir, pa čitam mogu oktavu niže vježba, mm -hmm. znaš ono, ili slušaš, slušaš, zapamtiš lakše glazbu, ako ćeš na tak nešto. I onda, ne znam, imaš ko repeticiju i tamo ćeš proći ono konkretno, znači da vidiš di si sa svime, sa korepetitorom, sa profesorom prođeš recimo cijelu rolu u komadu znači, i to je moj neki princip rada a onda eventualno neke teže fraze teže momente to više vježbam i, i, i razmišljam e, dosta o svemu zapravo više razmišljam nego što radim mm -hmm. razmišljam što bi tu moglo se napraviti, znači kako riješiti neki problem dosta isto onda slušam razne izvedbe da vidim kako nešto interpretira ne znam, ovo ono. I tak, tak da ja osobno ne vježbam jako puno ono. Ako se mislim, ovisi i o programu, ovisi o repertoaru Znači, ako nešto zahtijeva više kondicije, naravno da moraš puno više um, vježbat baš tu kondiciju, znači da možeš u komadu dulje pjevat uh -huh. i pogotovo ako su zahtjevni komade, isto tako, onda polako, ne znam evo, naravno, ništa, ništa ne treba na silu, to je prvo, ja mislim, u pjevanju i baš treba paziti da je sve iskontrolirano ono, na dahu mekano da niš ne ide na grlo i da se čovjek ne troši, nego da vježba pametno pa, pa s tim i i to vježbanje ima smisla, ne? Mislim, to je i u svim instrumentima tako, ali u, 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 tom našem nekom aspektu je, je lakše potrošiti se ako vježbaš krivo. No. Jer ti doslovce možeš, ne znam, deset minuta vježbat krivo i prederat se i kaj si napravio, ništa. Mislim, pogotovo kad ne znaš vježbat, možda u početcima, to je onak normalno. Na početku studija svi se ono, prederuju. A da, svi dolazi tako iz nekih drugih, ono, i, i, i drugih pedagogije, razno je, je, I se to, to, je, to je, to, je, je to uvijek tako. Ono, Ljudi se baš, ono, traže. U srednjoj školi različit je, ono, prag znanja koje mm -hmm. neko dobije i isto tako ne dolaze svi, uh, nisu svi isto godište. Znači dođe neku generaciju koja ima 18, neko ima 25, neko ima skoro 30. Ono, ne možeš očekivati od, od svih uh, nekako istu reakciju i da će se snaći uh, ono, u istom nekakvom vremenskom periodu ono, na isti način. Tako da neko prije ukapira neke stvari, neko kasnije i tako. Ali mislim, Stvarno je bitno raditi na sebi sam, po meni, znači ne samo s profesorom na satu, nego baš tu, jer mi svi moramo kopati jako ono po sebi, u sebi, znači mi radimo po osjećaju najviše. Mm -hmm. To je najveća razlika od nekakvog instrumenta. Znači dok ti osjećaj ne usvojiš, znači jer ne možeš vidjeti fizički da. što ti radi glasnice ili mišići ili nešto, baš moraš ono, aha, ok, znači to sam napravio tak i tak, zato to ono i zapamtite za sljedeći put i ponavljat, ponavljanjem se to sve usvoji i to je tak, evo. Ali da, evo, konkretno da odgovorim na pitanje koliko mi treba da se na nešto pripremim, ono, ovisi. Znači, neki put, um, je to više manje onak, sat vremena dnevno, mm -hmm. nekog intenzivnog vježbanja kad znam aha, ok, to moram to, onda napravim neku pauzu pa onda opet možda nekakvih sat vremena. A ako su neke probe u pitanju, to su uvijek probe o ono, četiri satni termini, pa ti sad ne pjevaš cijelo vrijeme, pa se malo između odmaraš. Bitno je radite neke pauze da ne dođe do tog nekakvog vokalnog zamora i tak, ali ovisi o, o programu. Ako se radi o nekakvom ono, baroku i, um, ili mozartu i to, to zahtjeva puno više onako um, pedantnosti nego mm -hmm. nekakav uh, pučini i tako dalje koji su m, mislim ne bi rekla lakši ali um, ne zahtijevaju na taj način nekakvu kontrolu glasa ono to ta, evo, to bi bilo to <laughs> a Spomenuli smo malo prije da si puno putovala. Između tih putovanja nisu bili samo, ili tako, angažmani, nego su bile neka natjecanja. Mm -hmm. uh, zadnje je, ako se, dobro, ako se ne varam, to je nedavno bilo u Rijeci nešto. Da. No, tako, da, da. Ja sam Poljsku nekako zapamtio. Mm -hmm. Daj mi sad reci, koji je uh, iz perioda kad si se natjecala kao studentica ili učenica, da li možeš povući neku paralelu sada sad, kad se natječeš, recimo, samo za sebe, koja je koja je agenda, koja je razlika, koja je agenda, koja je na kraju satisfakcija, da li je drugačija, ok, vjerojatno tu sad ima puno više novaca, ha. ako osvojiš natjecanje ili ako se bare u nekim prvim mjestima. Pa nekako nije mi se promijenila agenda. Uvijek mi je bilo isto mm -hmm. i uvijek mi je bilo cilj napraviti najbolje što mogu. I to je to. Znači, nikad nisam gledala. Ono, kad idem na natjecanje, u stvari ni ne pogledam o čemu se Price točno pool. radi. Da, mm, mislim Kaplan. pogledam okay, da. u suštini da vidim da mi se isplati. Neću sad ići ne bacati novce u vjetar ići di Nagrade stvarno su ono minimalne trenutno kad već imam određeno iskustvo. Znači mm -hmm. da jesam na faksu to bi bila razlika tad mi nije bilo točno do toga, ono bitno mi je bitnije da uopće dobim neku nagradu, znači da da vidim pa, kroz da stojim, to si prepos, da pa gomilala iskustvo prepostavljam, to je bilo <g centimeters> da, da, da. to najvažan. Da, Pa da, mislim čovjek mora krenuti od negdje, ja sam od mm. hdgpp a u srednjoj školi. E, i to je ono, mislim na prvu, mislim stvarno je što prije neko krene s takvim stvarima to je bolje po meni, jer se čovjek na taj način razvija svijest gdje stoji na nekakvoj ljestvici i čuješ puno ljudi čuješ mislim potrebno je ja mislim uvijek slušat kolege um, ono što uspješne glazbenike što studente da ono upijaš vidiš što kako kako neko drugi funkcionira ne znam sve to jako bitno da tako da mislim da meni se nikakva osnovna ideja nije uopće promijenila ali sad mi je možda evo to je nešto što mi je trenutno bitnije na ovim većim natjecanjima uh, su ti ljudi koji sjede u žiriju, koji te čuju i oni te mogu, ne znam, na primjer ako su agenti, mogu te pozvati uh, da dođeš um, vidjet, to jest da ideš na audiciju za ne znam, njihovu agenturu ili uh, casting manager i um, ono, direktori nekih opera. To je sad trenutno meni najbitnije u smislu nekog vanjskog plasmana. Onda ra najviše radi toga idem na natjecanja, evo. To je možda... Što misliš o prilike, možda nezahvalno pitanje, koliko ti još potrebno godina natjecanja da bi se etablirala, da, da to više ne, bi, da više ne bi trebala pohoditi? Natjecanja. Mislim, ako vjerojatno poznaješ neke o današnje operne hrvatske, recimo nazovi dive, koje mhm. su se sigurno kao i ti na taj način probijale, kad su one rekle dosta? Dosta natjecanja. Ja mislim da stvarno, evo, Najviše ljudi u stvari um, otišli su, ne znam, na jedno veliko, mm, mislim bili su na nekim drugima, ali na jedno ono veliko baš natjecanje i tamo bi ih neko upecao i onda bi oni nekak pokrenuli mm -hmm. svoju karijeru nakon toga. To je najčešći slučaj, evo, recimo. Ali, um, ne znam, evo ja osobno ne znam... Evo, ja sam rekla, ići ću na natjecanje dok imam volje ići na natjecanja i dok imam vremena da mogu to obaviti kako treba. Jer uvijek kažem, ako ideš na natjecanje, gle, moraš biti 100% u tome. Ne možeš sad to ono, nešto na pola, ubaciti u ne znam kakav ono, svoj program i sad kao očekivati nešto. Mislim, nema smisla ići prezentirati se prvo na pola, u ostalom ono, mislim... Ne znam Ne znam zašto bi neko išao ako već ne da onda u tom momentu sve od znači, Da, ne pretendira biti najbolji što može. Ja. I to da, mi, da, to da. mi je post, potpuno jasno. Znači, evo, tako da ja ne znam, ne znam. Kad se nešto dogodi, dogodi se <laughs> i to je to. Mislim, ja sam zadovoljna ovako. Već sam isto dobila dosta dobre neke kao ponude nakon ovih sad natjecanja. Odnosno neki feedback i nešto što je trenutno meni bitno. Gdje ti onda ljudi koji stvarno nešto vrijede u tom opernom svijetu kažu ono, gle, stvarno na dobrom si putu ovo ti je super ovo možda možeš popraviti ono, naš, mm -hmm. to su neke stvarno super korisne stvari i evo, radi toga ono, imam i dalje volje ići na ovaj, natjecanje a kad me prođe volja onda neću <laughs> da, onda, onda. kad me prođe onda neću pa da, da jasno Šta misliš koliko je priča, isto, isto, si se toga dotaknula diva momenta, koliko je bitan danas diva moment kod solo pjevačica? Mm, uh, mm, ne znam. Šta imaš reći na tu temu, ne znaš, možeš i možemo i preskočiti ako, ti, ako ne želiš pričati o tome, ja ne znam, ja... Ne, ne, ne. Većina ko... solo, te, pre, većina solo pjevačica koje ja poznam imaju diva moment. Ti si jedna mm. od rijetkih koje ja poznam, a da ga nema. A imaš, a ima, ne, ne ali sad ti stvarno nemam ti razloga Nemaš ne. diva moment, a imaš za svoje godine enormne uspjehe nižeš iza sebe, tako da... Da. Ja evo, ja mislim da je to nešto što je nekome, valjda, prirođeno. Idi mislim da je čak i generacijski, jer, evo, ne znam, nekako je iz ovih mojih bliskih generacija, imam osjećaj da niko, ni muške, ni ženske, nisu baš onak divaste, ne znam... Onak, kad se gleda malo generacije, ne znam, 10-15 godina prije, Rekla bi da ima dosta toga. Možda je to bio trend, možda je to... Mislim, ja pričaš kod Hrvata ili generalno? Pa kod Hrvata, okay. najviše sad, evo, trenutno. Ali mislim i, vani, ne znam, ja mislim da su ljudi nekako drugčije sad, imaju neki drugčiji pristup svemu tome. Pa čak i sad i ove, ne znam, popularne trenutno pjevačice, ono, svjetski po Evropi mm -hmm. i to. Um, trude se biti kao normalne. Znači, ono, ne, ne žele biti ono, ha, ha, Više nije hit bit Ana Netrebko, nego ono, žele ljudi vidjeti, ne znam, evo tak, na Dinsijeru koja se nas po Instagramu, ono, sebi doma i tak, bla, bla, Mislim, sve to ima svoje, ovaj, valjda, valjda su ljudi nekako promijenili mišljenje o tome i možda se na taj način može, ono, nekako zbližit zbližiti više s publikom svojom, pjevač ne znam, evo možda ali ne znam, ja mislim da je to onako urođeno ja, ja osobno možda bi trebala biti malo diva ne znam. divastija, možda nije ne, možda ne trebalo da piješ pivo možda da. to je baš ono da, da, da. anti diva moment a ko će ga znati, mm. oj, to to. <laughs> ja čuj ne znam mislim ono kad vidiš te glavne da su malo ono, korpulentni, onda ja isto vjerujem da oni uživaju pivi isto ali vjerojatno to a vole ne govore papat, ja vole ja. papat, vole <laughs> pivo ali ne govore to javno zanimljivo mi je što si rekla ovih 10-15 godina generacije prije meni, meni koji nisam uopće u, u, u tom svijetu solo pjevanja ali mi se čini da je vaša generacija uh, pjevača koji dolaze da nekako sad blista ako to usporedimo mislim da deseta godina nije bilo nije bilo mladih hrvatskih, možda generalno generaliziram, ali možda mm. jedan ili dva zablistali, a ostale, mislim, akademija odškolovala u tih 10-15 godina stotinu solopjevača. Kužiš, jel možeš mi to nekako, šta uh. misliš, šta se, zašto, šta se zbiva sad? Ja, ja vjerujem da su isti profesori predavali njima koji su predavali i vama. Pa više manje, da. da. Mislim da se to jednostavno tako dogodi. Da je to neka smjena generacije i to uvijek tako bude ne znam koja su zadnja zapravo uspješna, mislim uspješna. Ono, što znači uspjeh na e, to? Je, mislim... Uno nekako, možda neko ko je više ipak napravio uspjeha su ono, ne znam, Leon Košević, Matija Mejić, ta generacija ne. To je deseta ta, godina negdje od tebe pa stari, jel? Pa, ne baš, manje. Nije deset, manje, manje, manje. manje. Ja mislim da možda onak sedam. Uh -huh. Ne znam. Al tu negdje. Ali to dvojicu ljudi si nabrojala, ali nema ih, naša, nema ih koliko vas ima sada. E, da, pa ono, ovisi, neki ljudi rade vani karijeru i nekako Hrvati zaborave na njih. Mm -hmm. dakle, to je malo ono, ne znam šta bi mislila to. A bitkreno. naše gode su izdanak ili list, otišli su van raditi, jel? Da, da. da. Mislim, ono, neki su se i prije, ono, evo to mislim, mužek nije tu studirao, mm -hmm. ono, ako ćemo tako generacijski mm -hmm. kao prije on je odmah otišao van, pa se sad vratio, evo, na primjer. Hmm. Tak, mislim, to stvarno ovisi vajda kako kome paše i, i, što mu se ponudi u kojem trenutku života. Mislim da se da to ono, čovjek ne nešto previše pripremit, nego to je ono šta je, je kako ono, kak, kak, ti se karte poslože. Ali da, baš sam ja razmišljala nekako o tim svim stvarima ono, u Hrvatskoj kao medijski pokriva se više manje Hrvati koji su uspješni u Hrvatskoj mislim i vanjski uspjesi njihovi ali neko ne prati se toliko, mislim naravno da se ne može pratiti, nemamo mi ni tako razvijenu scenu da se sve može popratiti, ali ima onak tako evo i mimica, ono svi nešto pjevaju stalno vani, a kad se kod nas spomenu, skoro nikad, mislim evo ako ćemo ovak iskreno a da, to su pravo recepcija uopće gledano u klasične muzike, nije u Hrvata da. nešto na... na, na Da, na mislim, cijeni. po, po pozivaju, evo, HRT je super, on uvijek, mislim, kao organizator se trude uvijek pozvat ono, naše, pogotovo one koji rade vani, a i dat priliku mladima, da ono, sudjeluju tak na, na tim svim koncertima i to kad se kad se može organizirati sad nakon korone i tak, tak da evo ali da, to je to, a i ljudi su zauzeti pa ne mogu doći pjevati ovdje M, vrlo često ali, ali bilo bi lijepo da je nekako više pokriveno to, ja mislim ono, radi Hrvata vani no. a, Pripremajući se za razgovor s tobom, imao sam a, naletio sam na jedan YouTube kanal u kojem s su stavljene emisije negdje iz 80-ih, 70-ih, 80-ih, gdje ima između ostalih dosta opernih diva no. toga vremena. Naletio sam nam sigurno taj imena tebi nešto znači. Meni neka znači nešto, ali neka nisam nikad čuo. Naletio sam na gospođu Mariju Borčić koja je nekada a. radila sa, Čini mi se ona je Dunju vez bila od Dunje vezić. je i od moje profesorice. profesorice prof, a, ja, vidiš da. ti to, da. I nešto je zanimljivo, to sam si baš nakon zapamtio, da je bila rekla da da postoji, čini mi se, kak je rekla, da, da, da pjevač treba ima 96, ni manje ni više, komponenti da bi uspio kao pjevač. Oh, wow. da, da. Mm, to, to mi baš, ona navela je, čini mi se, uh, ritam, sluh i nešto malo glasa, a ostalo da je sve jednostavno pedagogija. Sad, koliko ti misliš i koliko se slažeš s tim da... Um... Pa da da je dovoljno te malo neke... ritma i sluha, a da se sve ostalo da stesati. To su te neke izreke poput ono, I krava ima glasa, da, nešto. Da, da. <laughs> <laughs> Mi to ne čujemo. Mi isto metalisti nismo slušali ti, krava ima glas". Da, da, da Mi smo ono, to kad bi konobare vrijeđali, ono kabinat ono kaže, i medvjed može nositi tacnu to je naša e, bila uvreda za konobare. Pa ja se slažem da definitivno mislim, treba čovjek imati neki talent, znači mora postojati nešto, ono osnovno mislim, čovjek. Treba biti muzikalan i, i sve, ali najuspješniji su ljudi oni koji rade kao konji i to je to mm -hmm. mislim. Iz svih iskustva. Znači, i da neko nije ono najveći talent na svijetu, znači će svoje mjesto prije od onoga koji ne, ne, ne radi. Koji kokon, ne radi. Ja mislim tako u svakom u svakoj ja sferi mišlju. ljudskog djelovanja da, da je isto. Ja, isto se slažem s da. Nisam ovaj, ja neki pobrnik preveliki talenta naš. Uproto jer sam mm -hmm. se nagledao masu talenta koji. Da ne vrijedim nikoga, koji flipaju burgere. Naš mm, na mm, kraju dana i reto od od pustog talenta i nerada. Da. Ništa. Ali iako ima i takvih, ono, ima ljudi koji jednostavno evo, dođe im tak, mm. imaju sreće u životu i to je to pjevaju, a nije da sad, znači, nije da oni ne rade, ali. Da, ali ne rade koliko bi trebali. Možda nužno ne rade koliko, da, koliko bi mogli ili ili koliko nešto, neki drugi ali sve rade, jedno no. im ide. Znači, to je stvarno isto pa da, ono, da, obisile, da moment obisile. sreće mi svi volimo isključivati. naš moment sreća nije nebitan da, nije ni malo nebitan, nebitan ne, ono, ne, naša, nije glupa folksko nacija u pravo mjesto na, u pravo vrijeme na pravo mjesto to ni malo nije da. mislim iz, isko, iz svog iskustva znam da ono. Mm. masu stvari mi se desilo jer, jer sam bio na, na u pravo vrijeme na pravom mjestu mm. tako da I ono što mi je bilo zanimljivo ona je rekla sad ne znam kako to današnje mlade generacije da u biti ono kad bi bila na sceni da bi znala u operi gotovo na sve, svoje, sve uloge svojih kolega. Mm -hmm, kak, ti, kak, ti, razmišljaš o tome? Pa, u stvari to se nekak prirodno dogodi. Prirodno se desi koliko puta probate, da? Da, dok probaš sve naučiš. Prije naučiš možda nešto tuđe nego svoje, ono, jer slušaš ono, mm -hmm. druge pozornije nekad. Tako da, da. Ali, mislim, to je jako ono, lijepo i zabavno. I, I, najljepši su ti nekakvi meni osobno tak neki operni ono, zajednički projekti di, mm -hmm. di, di, nisi sam nužno jer onda kad se neka sinergija dogodi i tako ono kad imaš dobre kolege super, super atmosferu kad se ove nešto nekako zaživi to, su, to su mi možda onak, najljepši momenti znači timski odnosi, si igrač da. pa da, mislim solo, <laughs> obviously Dobro. ali ima tu ono, nešto ljepše kad je nekakva zajednica mm. u pitanju ne znam isto pričala o tome da ono da u biti kad se popne na scenu da za nju nije nikad postojala ništa osim nje i korepetitora da uopće ona za, za, za pojam treme kao takav nije, nije postojao Kak je to oko tebe pa ne mogu reći da trema ne postoji znači trema se isto trenira ja mm -hmm. mislim imala sam, ono, kad se sjetim na početku, ono, strašnih, ono, momenta, ne znam, to, je bilo, ono, užas, sjećam se prijemnog, ne znam, nisam mogla danima jest, pit, mislim da kod svih nas slično. Da, jer ti i drugi ti stvore nekak presing oko toga, to je tako jako bitno i sad to ono, moraš... A da ti je, da ti ta pamet, da ti ova pamet prije 7-8 godina da shvatiš koliko, koliko je to da, da, manje da. bitno nego što svi mi predstavljamo da je. Pa ne, pa istina je ovaj, ali to tako je u životu, mm -hmm. mislim. Zato i jesmo tu da ono se izvježbamo i, mislim, kroz i faks i kroz sve i kroz srednju. Um, ali da, trema, um, mislim da je bitno da um, svaki čovjek ima tremu jer mu je stalo, po meni. Mm -hmm. Znači, pa je ja mislim eventual, da samo sociopat nemaš, ne može imati da nema tremu da, da. tako da ne možeš maknuti to nekako uzbuđenje ali ga možeš pretvoriti u nešto korisno znači ono uvijek te šupi adrenalin i takve uh -huh. stvari i ako tu tremu iskoristiš za to da daš ono, da stvarno izvučeš još nešto novo iz sebe u tom trenutku, onda je to dobra stvar. A ne da dopustiš da te pojede. Ono, treba se stvarno čovjek ono, smiriti i reći, gledaj pa, aha, ok, srce mi kuca ubrzano, daj se prepusti, ono, smiri se, sve će biti ok ako si tu stvaraš još neki presing, bit će samo loše. Naravno. Ne može biti dobro. Naravno. I sad dok to neko ovaj, isto tako svoji, odnosno mislim dok to postane dio nekakvog tog i pripreme iz tvog sistema, onda je to druga stvar i zapravo se onda može reći da nemaš treme, da, da samo ideš u stvari uživati, čekat taj moment. I to naravno da se dobije sa ono, mnoštvom iskustva. Bez toga ne ide. Ne? Ma naravno. Da. Ali zanimljivo, nisam znala da postoje takvi neki intervju je E, ću ti link. Moram ja link ima, baš ima jako puno uh, opernih diva. U um. tom istom je naletio sam na ime, vidim da je zapisan Nada Tončić to je onaj suvremenik marije boržić mm -hmm. ona je s druge strane pričala potpuno drugu priču da je ona čitavu karijeru imala paralizirajuću tremu koja Evo, je da, da. Koji, ali ipak je napravila karijeru mm -hmm. fascinantno mi je to je, je, Ta, ti su mi ljudi možda misli, možda si ja ih nekako poistovjećem sa sobom jer nisu nikad nisu odustali mm -hmm. znači imali su takav bolestan paralizirajući strah mm -hmm. a ipak si išao naprijed mislim da je ovo ipak bilo lakše da zamisli, dakle, da, ono, moment ona nema tremu na njoj je to ko meni popit čašu da. vode vjerojatno pa, u nekom trenutku ja mislim da to isto ovisi o tome koliko neko ima problema odnosno nema problema tijekom svog i obrazovanja i svega jer ako ti se neke loše, loša nekakva iskustva urežu u, u, u ono psihu teže ćeš ih se riješiti možda ih se nikad nećeš u potpunosti riješiti samo ćeš naći sistem kako da ih ono prevladaš ne? ali da mislim da ljudi koji možda su ono od uvijek samo mogli pjevat Nemaju takav mm -hmm. osjećaj i nikad neće osjetiti koliko zapravo možeš imati tremu, da. koliko te to može ono, stisnuti i fakat to paralizirati kada je veliš mm -hmm. i to, tako da vjerojatno to isto ima svoju igru. Ja osobno najviše imam tremu kad je natjecanje u pitanju. Ono. To sam te baš obično sam zaboravio te pita da li, znači ono, radiš distinkciju između te treme na natjecanju mm -hmm. i pred recimo premijer opernu ili da. neki solo svoj solo koncert e, rekla bi da najmanju tremu imam kad se radi o operi znači kad je, je operna predstava uh -huh. a, onda malo više ako je nekakav solo recital ili nešto tako gdje si isto više ti izložen a najviše možda na tim natjecanjima jer prvo gleda se svaki detalj tako, da. znači nije to da ono Možeš ne da si pod lupom nešto. nego si pod Hubble'ovim teleskopom to da. Je, da. <laughs> ali isto tako onda ako naučiš uživati u tome i da ti onda napraviš još taj neki detalj ono wow onda ti to i pruža još veću nekakvu satisfakciju nakon svega toga mm. ne znam. tako da ono, ovisi ali isto tako ako se osjećam vokalno jako dobro ili ono opušteno odnosno ako osjetim da je sve u redu automatski neću imati toliku tremu koliko je možda ako nešto nešto ima. Mm -hmm. znači, Sa aparatom, jel? Da, ako sam, ne znam, evo, prehlađena ili ako sam naš, ono, na pola snage, ne ispavan ili nešto, uvijek će se dogoditi taj moment da imam više treme nego inače. Ne. jer automatski ne možeš se ono, sto posto prepustiti svom aparatu, moraš više kontrolirati i paziti i tako pa Na kraju da, mislim, jedan dio mozga je fokusiran na da, to, da, da sve to. prođe, ok, da, ne možeš sigurno biti da, da. unutra sto Da, da, istina. Hmm. Još nešto što je gospođa Borčić rekla, <laughs> to mi je bilo fascinantno, pa ćeš mi ti sad, ti si, Isto rekao bih radila sa profom koja je nekako stara garda. Mm -hmm. Ona je u tom dokumentarcu rekla da žele da je se njeni studenti da, je se, da, da ju slušaju, da ju vole, ali da je se i boje. Pa da, pa to je, mislim... Ja mislim da je to posebno, sad ti mi ti razuvjeri, ja mislim da je to posebno kod, kod pjevača. Ja ne mogu, ne, ok, možda i kod klavirista. Mm -hmm. ok, ja bi možda napravio tu, jer kad bi pričao sa drugim kolegama na akademiji, nisam stekao dojam da opet makni na stranu postoje, postoje pacijenti kao takvi bez daljnjega da. ali generalno mislim da je pogotovo ta nekako stara garda pjevača a znamo, mislim, znamo svi neke priče iz koloara kako su se razgovarali ti profesori ili dirigenti sa pjevačima posebno mm -hmm. pa onda da li su oni možda na ono kroz da, da, li, da li je to možda vama postalo normalno pa ste googlali na mm -hmm. takve nekakve jesi li ti imala takve iskustva pa ja mislim da je onda bitna je ta disciplina ja mislim da puno pjevača baš zato što su tak ne znam posebuni ili tako mm. nešto treba im neko tko će ih stisnut da naprave konkretni posao, znači možda se tu radi o tome, mislim moja profa, nije da se ja nje bojim nisam mi se ikad bojala, ne da. ali sam imala neki respekt ok, znači, respekt je jedno, respekt da. je jedno kažem, gledao sam I... Isičak, te Marije Bočić kak radi sa svojim studentom tu nije to ona je na na, na, ono, na, na na danas bi to bio neki bullying uh -huh. Naš danas kad smo svi dan, generacija da, danas da, da, puno osjetljivije možda. moramo, moramo priznati da je to tako i sve mlađe, mlađe generacije su puno osjetljive, ja, vjerujem, ako je radim istina. u glazbenoj školi, ne, ne možeš ti djeci govoriti šta, sam, šta su moji profesori govorili meni, to je, to je mm. danas nezamislivo. Ali iz te perspektive mog obrazovanja, ja kad gledam to od prije 40 godina, kako, su, kako je ona pričala sa svojim studentima na nastavi, mislim da još ti snima televizija, ona je nemilo na televiziji, zamisli kako je onda to bilo u... Kad, su, kad, nije bilo kamera. Pa je, da, ja mislim Kužiš? da su oni to tak nekak možda ne znam, baš bi morala ospitati svoju profilu da vim kak je njoj da. Na nastavi. <laughs> pa da, vrlo mi mislim onda mi nikad interesant. nije da. to tako recimo ovaj, prepričavala. Mislim, rekla mi da ono moraš si ti biti spreman mm -hmm. i nema tu šta sad. A znači, ja mislim da je to čak i dobro s jedne strane. Ne, apsolutno da je. Da se očeličiš, da ono, ne znam. Jednostavno nije baš dobro da te neko stalno mazi i pazi. ne? Ma kako, pa nema ništa od toga. Da, tako da... Ali mislim da nema ništa ni od vrijeđanja, to je ono kad smo... Da, kad, da, vrijeđanje... To, je, to nekad... je ono, ja mislim da si, se to, da si se na to referirala kad si rekla, kad smo pričali o Tremi, pa si rekla da ljudi vuku razne iskustve, možda neke traume. Jer da. Da im je dosta toga da su im traume nabili njihovi profesori. Pa moguće, Naš. Je, moguće, mislim, da. Možda profesori, možda nekakva iskustva, ili ako neko razvije određeni problem s nekim uh -huh. profesorom, jer se ne shvate ili se nešto dogodi, onda to se isto može vući ono, jako u nedogledne, jer um, um, uvijek je tu bitno to nekako povjerenje, ja mislim da je to najbitnije kod profesora. Znači ti se moraš prepustiti profesoru u potpunosti, da ti možeš nešto napraviti, a s druge strane moraš mući nad svojom glavom i ne slijepo vjerovat u svaku glupost da ti da, Mislim, to ono ali za to moraš imati i svoje znanje, znači Naravno. moraš i čitati, moraš proučavati sebe, moraš proučavati druge, da možeš procijeniti što je dobro za tebe, što nije, ne, i razgovarati se s profesorom. Evo, ja sam imala potpunu sreću da sam, ono, na prvu kliknula sa profom i da, ono, em, smo se razumjele em, ono, smo se mogli razgovarati. Znači, ne, nije bilo ono kao, ne, moraš samo ovako mm -hmm. i to je to, jer to nije pedagogija. Naravno. Ti si pedagog pa bi trebao znati. Treba bi znati. Koliko, koliko je to rijedak, rijedak taj moment da si ti sa jednom profom uspjela raditi? koliko je to rijetko na akademiji, da kolege ne mijenjaju. Pa iskreno, profesora? ja mislim da ovako dosta zapravo najuspješniji pjevači koje ja znam, općenito. Uh -huh su radili uglavnom s jednim, s jednim profesorom. I drugo je sad nekako usavršavanje posebno dalje. usavršavanje Jasno. kod, ne znam, ili nekakvog ne znam, ekstra renomiranog umjetnika ili kod, recimo, interpretacije ovog onoga različitih stilova. Znači, ako se neko će specializirati za, ne znam, barok, klasiku ili, ne znam, modernjavu, to je druga stvar, ali se nekakva osnovna tehnika bi trebala biti kroz cijeli nekakav život ista. Mm -hmm. Samo se nadograđuje. Ne? I sad, ovisi koliko ti možeš to pametno raditi i koliko, kako, ako zdravim tempom ideš dalje, trebalo bi, mislim, ići sve na bolje. Ne? A sad, to je ono, idealna situacija. Ja? Kakvih vjerojatno nema puna, ništa nije idealno da. u životu. Da. da. Kakav je tvoj stav o... O ili pjevačicama koji pjevaju zabavnu glazbu, šta misliš o tome? Mislim, pretpostavljam da ne gledaš to kao manje vrijednim ili... Ne, ne. Jesi se, jel ti ikad pa, došlo da se okušaš u tome? Uh. Pa evo... <laughs> ne pričam ne znam, možda imaš taj moment, a ja ga prvi... ne znam. Ne, nemam, nemam baš, ne znam. Um, ne znam, tamo priča s pjevanjem je tako čudno. Ne? Jel Krenu. hoćeš još pelinkovce? pa može evo. Pa eto, neka, dok ti neka... meni pričaš Kupo ja ću ti već, Ma, ej, o... <laughs> djeca spavaju da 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 Ovo, faj, um, ja sam zapravo došla kod svoje profesorice prve Nataša Šurine na preslušavanje sa Beyoncé Halo jer Opa. nisam znala ništa drugo pa, i ono kad si klinac to je bilo tad ono, popularno to je bilo ono, tek zašto i to sve mm. i meni je to bilo super ja sam voljela slušati Beyoncé i u stvari nikad nisam pjevala operu, mislim koje dijete pjeva operu realno, mislim o, ima ima, čas izuzet nije da nema, <laughs> mislim neko ko je odgojen u glazbenoj <laughs> obitelji, i... obitelji, da. i što je na opere ovo ono sigurno je pjevao ustvari mm. u stvari nekakve ono štiklece ne? ali ja osobno nisam ono, slušala sam pop rock su slušali moji starci ono, gledala sam MTV i pjevala sve po redu i to mi je bilo ono super. A druga stvar, sam išla na violinu uh, i ovaj, išla sam na zbor. Znači, ovaj... A završila si osnovnu za violinu? Da, i uh -huh. prvi srednje. Opa! <laughs> da. Ti si onda ozbiljan violinist. A, nema, šta se. <laughs> Kad skratim nokte mogu sve. super. <laughs> ovaj, um, da, i onda zapravo kako sam išla na violinu. Uvijek sam htjela ići i na zbor, paralelno, makar nisam, izborno sam išla i na zbor, jer sam voljela pjevati I tu se nekako javila ta ljubav i ova jedna profesorica, Marija Berać, moja profesorica Solfeđa, ona me uvijek ono zvala, joj, moj Anđelek i tako to, jer sam je lijepo pjevala na Solfeđu i na zboru. I onda me ona preporučila tako, pa daj, odi ti malo profesorici Šurini da te posluša i to. I tak sam ja, ono, počela, u stvari, pjevati operu. Mislim, nisam znala uopće šta je to. Znači, najbliže šta je bilo s operom je bio Peti element mm -hmm. i kasnije, mm, ono, ove simfoni rock. <laughs> ono, tipa, to je metal i tako mm -hmm. dalje. Ništa nisam, ono, znači, doslovce nisam pogledala operu u životu. Evo, do, dok nisam počela učiti mm -hmm. operno pjevanje. Znači, nula. Mm. Ono. Znači, si onda, da, i zakačila se sam da... Da, i to je tak nekak krenulo, ono, mislim, iz hobija. Znači, ja nisam razmišljala odmah kao, aha, ok, bavit ću se time. Nisam uopće. I tamo negdje, ne znam, treći, četvrti, srednje, baš sam osjetila, ono, poriv. To je to. Znači, počela sam intenzivno ono se baviti time, slušati to i ništa drugo me nije toliko zanimalo ispunjavalo i makar ono znaš nije baš lako ono nikome reći gdje ja ću upisati muzičku akademiju ono mislim molim, svojima doma jo. Mm -hmm. da mislim iako ono znači nije da mm, je to da ja sad isto se spada kod da isto tako podcjenjujemo akademiju kao faks, ali nije to nego to je jednostavno kako drugi ljudi gledaju no. na to kao da ju piše neki ozbiljan Nešto faks. ozbiljno, kad ćeš nešto ozbiljno raditi. Da, da, ja, da. Ja u taj moment jako dugo. Pa je, pa je. I stvarno i nije to čudno. Roditelji se boje za svoje djete. Absolutno. Mislim, to je normalno. A i to je jedino, ja mislim da to je jedini razlog. Iz straha proizlazi to. Pa da. Da te pokušavaju odgovoriti i natjera da radiš u, mu, u slučaju muškarca zanat, neki u slučaju žene budeš frizerka, isto zanat. Da. To ti Darija, to će ti donijeti puno To će novaca. ti donijeti novce, tako daj, Darija ali... <laughs> da Darija da. Nokti, profil na fejsu. Idemo. Idemo. <laughs> Ma je, da, i to je, to je ono, nekak je, tu, tu sam se odlučila, u stvari, ja sam išla u klasičnu paralelno i... Um, onda sam nakon što sam e, maturirala u klasičnoj uzela sam godinu pauze mm -hmm. jer kako sam se nakon violine prebacila na pjevanje onda sam kaskala dvije godine onda sam spojila dvije godine u jednu da završim tu srednju da maturiram i u muzičkoj i tu godinu sam uzela ono da radim i da se pripremim za prijemni za akademiju i to je to bilo mm -hmm. i baš što zato koji posao si radila konobarila sam. Bravo, pa svi radila smo konobarili, ja, ja mislim ja, da. Baš mi ono, to baš da. iz naše branše, onak, da, najviše da, da, ljudi da. znam. Je blisko je to. Pa. A je, ha, volimo bitu biti u kafani, naš, to je to. <laughs> <laughs> to i radila sam. S bilo sam koje u... strane šanka, tako da. Da, da, da. To, to, nam je domaći. Mm -hmm. Doma, da, pa da. da, radila sam i u, masu, znači, trgovina mm, Da, to je isto bilo. A mislim, to se pobudilo, pa, Frenica, i ja smo isto tako svirale na cesti, na trgu. Bravo. Ono, sam svirala ja sam pjevala. Pa vrh. I to je to s tim sam si plaćala ja jako instrukcije. Ja to cijenim, e, ja jako to cijenim. Znaš kod nas je to, kod nas je pjevanje na cesti uh, poprilično onako, rekao bi, gleda se sa podsmihom na to. Mm. Znaš Vani putovala si puno, videla si Vani na cesti, ne može svira bilo ko. Da, da. Znaš, da, nije to kao kod, kod nas. Kod nas je to nije kao to isto nešto kao to. kvazi uređeno, ali nije. Kod nas mm. može svaka šuška stati na cestu i, i svirat i zato se to i gleda sa pospredno se gleda na to, ali mm. ja ja da trebaš imati ozbiljna muda da bi stao na cestu svirati i pjevati i meni je to pa potpuno i respekt. Ja nemam i ništa, dra- e, kunem ti se, znači kad prolazim gradom i kad čujem da neko zna svirati i pjevati, uvijek, uvijek zastanem, uvijek poslušam šta se dešava, je, pa je, pa imam je, ogroman respekt prema tim ljudima, baš ogroman. Pa je, da, mislim, evo, nama isto to došlo spontano. Ona, Super, neku. bravo, ja ono, više znao taj moment. <laughs> tako je, odlično to, odlično. Da. A odlično, i vježbaš, se, ono, i treba vježba pa mislim, pjevala na cesti... Pop pop. A vidiš da imaš ti u popu karijeru. A <laughs> skrivaš to, ne piše to u njenoj biografiji da, da, službenoj Darija Auguštan pjevala pop na cesti. <laughs> A trebala bi. Evo. Trebala zašto bi staviti, ne? zašto? Pa ja mislim da to nije loše. Pa ne, ali kaj, ja mislim da je, Da, to sve isto oslobađa u neku ruku i Sigurno? mislim, meni je tad to ovaj, puno značilo, evo. ne znam, tako sam se i sa prijemni sam rečeno prijevala, iako teško je bilo jer um, kad već pjevaš, odnosno kad tek počinješ razvijat ovu ajmo reći opernu tehniku uh -huh. pjevanja. Ja, e, Prosti, te mogu prekinuti? Ko je radi? Jel, jel, to, je il to ono što može ja cijeli život kada nazivam bel canto? Jel to to? Pa, mislim, je. Da, ok. Zato što znam, negdje sam čak naliti da nije, nije sve bel canto. Nego ono A, kao ta... stilski nije bel canto kao um, ako se radi o uh, stilskom razdoblju. Dobro. Znači bel canto su ono, jer ja sam i donizeti Belini uh -huh. ali um... U samom kontekstu belkantističkog pjevanja podrazumijeva se podrazumijeva to je lijepo pjevanje okay. znači ono meza divoče i takve stvari koje Tako što su... klasična glazba nije i klasična glazba je isto problem u nazivu klasična glazba klasična glazba je period u glazbi period u povijesti glazbe da, da, da. znači to je ta Naprimjer. to je I, šema. Okay. i radi se također u tom talijanskom stilu mm -hmm. tehnici, okay. oprosti na digresiji ne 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 ovaj da. <laughs> da uglavnom velika je razlika između tog jednog pop ne bi rekla grlenog pjevanja, ali ono beltanog pjevanja ne koristiš iste ali kvote i istu tehniku koju koristiš kod opernog pjevanja. Osnova je ista, znači dah, ono držano pjevanje, podržano, to je osnova, to je isto, rezonanca i to je to. Ali kad se počinješ oslobađati oslobađati svoje grlo i sve tako dalje onda je to jako zeznuto evo, mm, baš, baš zeznuto, jer u, u opernom pjevanju realno moment grleni nije pošeljan, mm -hmm. znači uopće, znači da se tu nešto kontrahira, to nije dobro sve je u dahu i na dahu mekano pjevat, i sad to je meni bilo jako teško, recimo kod toga, hendlat, ono, ideš na satove pripremaš se za prijemni i učiš tu tehniku koju ja tad s njom nisam uopće vladala mm -hmm. znači još nisam znala zapravo o čem se tu radi šta kako i onda pjevaš tako, evo recimo pop mm -hmm. i mislim potrošiš se na tome i možda se nešto krivo i naučiš usput ali opet vježbaš. šta ja znam ja kažem možda bolje to nek šuti i, i tako dalje da. ne na svu sreću sve je dobro završilo i išlo je svojim putem ovaj ali um, da tad sam, sam najviše kužila nekakvu razliku a onda poslije recimo sad kad bi išla pjevat pop ili nešto bilo bi mi malo teže na prvu jer um, mi je automatski organizam naviknut na nešto drugo mm -hmm. sad trenutno znači prirodno mi je nešto drugo nije mi trenutno pjevat pop tako da ne mogu puno pjevati pop evo sad kad mm -hmm. idem pjevat pop mogu se potrošiti onak jako brzo jer, jer ne znam točnu tehniku ne znam, nagađam Znaš ono, idem prema prirodnosti i to sad da me neko drugi e, nauči točno šta gdje kako zna bi puno bolje nego mislim e, poanta je da fakat evo svaki žanar ima svoju težinu i ja respektiram sve ove svoje mm -hmm. kolege koji pjevaju to jer to isto nije fakat šala, mislim. Ali ja mislim da ih nema puno baš koji, jedno, ono, koji pjevaju jedno i drugo, ili mi se čini? Pa nema baš Baš da puno... su jednako uspješni, to, toga nema puno, A da uopće ima? A, a ja ne znam, iskreno smo mi uopće tako u tržište. No. Evo, ne znam. Ja mislim da to vani je malo drukčije, ne znam. A kod nas, pa evo, mislim i pop pjevača nema, mislim sad ima više ovako popularnih kad se i ova strana bila i tišo mm -hmm. ovi, stvarno ima puno odličnih pjevača. Ali ja ne znam jesu oni uopće završavali kakve škole. Ne, mislim da je to vjerojatno na, tur, na turčkih šema. Više manje, da. da. Ne znam, evo ja znam u svoju, mislim moja frenica Irma Dragičević, ona je pa recimo ne neko ko se na bavi sa obje jel, strane. Da, ona je diplomirala, mm -hmm. bavi se i popom, bavi se i, ne znam, evo, modernu muziku, često pjeva s kantusom, na primjer, mm -hmm. radi i opereta i tako neke stvari. Isto tako, ne znam, ima ovak, ima ova mlada studentica, Vlatka Kladarić, znam da ona isto... Ovaj, evo, A njen Njentata je tamburaš, tako A, da. Evo, da, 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 evo, evo na primjer, i ona često pjeva pop i gospe i mm -hmm. takve stvari. I to u jednu ruku stvarno ima smisla. A od starijih ne znam, evo Daniela Pintarić, koja je sad u komediji, mm -hmm. ono isto može operno pijat, a mislim, bavi se muziklom i takve stvari. A ti si imala isto Jelušiću, izlet, um... mogu to tako nazvati u muzikl? Uh, ne, u nikad. Ne? Ne, Ali si s Operetum. komedijom nešto. A, opereta. Da, da, Koje opereta. To, ko, možeš mi, koja je razlika točno? Evo ja sam ignorant. Pa ne, onda... ne, mislim, opereta je realno najteži fah. Znači, Dobro. zato što pjeva se operno, uh -huh. imaš operne brojeve, koji su više manje svi, znaš, onak, nabrijani i, i, i e, srčani, ja bih rekao. Uh -huh. A ima jako puno govornih dijelova. I onda se ti moraš znati, ono, nositi s time i glumačkih, znači, znači samo gluma, bez pjevanja. Uh, I moraš jednostavno napraviti Konkretni nekakav lik I stalno se šaltati između govornog glasa Koji mora biti Prezentan ono Konkretan na dahu A ne da se dereš iz petnih žila Jer nakon toga ne bi mogao pjevat uh -huh. A imaš puno i za pjevat Tako da to je Imaš orkestar Potpuni, znači ovisi O kompozitoru A musical je ono Pop stil pjevanja rock, da, da, da. Pop rock, ne to je ono, imaš songove, pjevaš na mikrofon, u opereti nema mikrofona. Mm. I um, da, imaš drugšiju verziju matrice neke. Ono, Ali onda u biti ansambl komedije koji pjeva operete, ta isti ansambl izvodi musical. Znači je. oni se šaltaju. Oni se šaltaju. Ali su imali vas vjerojatno onda za, za uh, za, imali za neke glavne audiciju. role. Audiciju. Audicija okay. je bila za glavne role, uh, znači za u grofici Marici, to su bili Tasilo, grofica Liza i ne znam koji je još bio. E, mislim, su, ili samo to troje, ne znam, za tri uloge. Uglavnom su tražili uno, pomoć. Evo, kolegica Lucija i ja smo prošle. I da, evo, i ko je bio Filip Hozjak, on je ovaj, bio tenor. Da, tako da je to bio moj prvi susret s operetom i bilo je stvarno teško, evo, znači, najteže što sam do sad onak radila, znači, mm. u operi je milion puta lakše. Jer, da, jer si stalno na svom terenu. A ja sam cijelo imao ima neki film da opereta kao naš, da, da operni pjevači pa, to gledaju posporno, naš kao ah, to, a to je kao je, lako. lako. je to, da, tak, da. Uh, mislim postoji određena razlika u tesituri glasova i možda je lakše, neke uloge lakše pjevati tak lakšim glasovima, pa onda svi kažu kao, aha, da, možda je to operetni glas. Mislim, s jedne strane da, ali, e, i ono, ne znam, tenori nikad nisu tak visoko pisani ko u operama, više su onako bariton tenori, tak neke, možu, mogu i baritoni pjevati neke tenorske role. Ali, e, jako je to teško, evo, mislim da je, i stvarno je bitno, ono, taj, taj scenski moment je jako bitan, evo. Koliko se pridaje taj, tom scenskom momentu, e, pažnju za vrijeme studija? Mislim, ja ono, znam kad znam prolazit', kad sam prolazio hodnicima pa vidim da imate taj scenski pokret, imate ples, mm -hmm. imate glumu. Koliko je to, mislim, okej, okay, naravno, tebi kao budućoj opernoj, ne budućoj, nego već sad jesi, e, mislim, moraš znat glumit'. Da, ma ne, to je. To je jednostavno sinergija, znači to se mora moć. Znači, samo okay. je pitanje koliko se neko, koliko neko ima kapaciteta, ali ja mislim da svako može. Mm -hmm. Samo je poanta ono, da se oslobodi, da radi s pravim ljudima koji mogu izvući nešto iz njih i um, da, evo ja sam imala sreću da sam stvarno imala jako puno iskustva, što dobrog, što lošeg, više dobrog. I nama glumu na Akademiji vodi Dora Ruždjak-Podolski, znači ona je M operna redateljica, M-redateljica, koja je ono, iz glazbeničke obitelji i zna i sama je educirana i zna što, što je to pjevačka problematika i zna da se u, na opernoj sceni ne, ne može raditi isto kao sa glumcima u predstavi. Znači, to je velika razlika jer ne možemo se kretati isto ti dok pjevaš imaš um, drugčije funkcioniraš nego kad govoriš uh -huh. i samo, samo govoriš i glumiš tako da ona nas je jako dobro evo istrenirala ja bih rekla i uvijek smo imali nekakve projekte to je jako bitno znači operni projekti stalno su svake godine bio barem jedan i veliki i onda neki manji i tako dalje i e, pogotovo kod mladih ljudi tu je uvijek ta nekako, ono, neko se srami malo, ja sam imala tako, ja sam bila dosta introvertirana, onak, i po svojoj prirodi i sve i bilo mi je teško, ono, osloboditi se, ja sam stalno mislila, ha dajem dovoljno, dajem dovoljno, međutim, uopće nije bilo dovoljno, ono, ne, ti moraš shvatiti zapravo što tebe treba em čut, em vidjet što hoćeš reći što misliš, ono, čovjek na zadnjem mjestu u publici. Tako da. No. I nije dovoljno da napraviš. A, ok. Znači, moraš reći. A, mm -hmm. znači, sve nešto kao pre, preuveličano, a opet mora biti prirodno. I sad, to je pitanje kako neko to osjeća i... Mislim, ali većinom su naši, moji kolege uvijek bili nekako super bilo mi je lijepo, ono, opušteno, nisam imala nekakva, ono, neugodna iskustva na tako s režiserima ili nešto. Ovaj, mm -hmm. bilo mi je super. Evo, na toj grofici isto sa Prohićem smo, mislim, fakat sam puno naučila, znaš. To, to je, to je bio moj jedan od prvih profesionalnih angažmana i ono baš kroz, taj, kroz i samu glumu ovu i govornu čovjek stvarno može puno naučiti i onda sa samim predstavama koje igraju svaki put nešto novo skužiš i tako dalje i cijelo vrijeme učiš svaki, svaki dan Evo, ja sad isto imam koliko toga za nadograditi mislim mm -hmm. Pa dobro, pa to je proces koji nikad ne staje. Da, pa da, mislim. Trebali. Mislim da ljudi često nemaju, kako se zove, opće, preduđbu koliko je taj vaš posao, pogotovo kad se baviš operom koliko mislim on, on uz samo pjevanje zahtjeva i, i scenski pokret i glumu i morate imati te enormne kostime na sebi i, i kad sam gledao uh, te dive svake ove hrvatske iz 80-ih kad su pričali kad su već bili na ono ili zalasku karijera ili su već bile dobrano u penziji, hmm. ali svaka do jedne naglašavala te kostime koja to potpuno znači kad obučeš to na sebe tu onda te kreće iz početka priča. Pa je, mislim, treba se čovjek saživjeti sa svim time. Mm -hmm. ne, nije isto ono... U tajicama da. hopsat po dvorani, I zna. u tenisicama, da. i onda ono, znaš, imaš krinolinu, korzet, pa ti vidi, ne? Mm, ali da, to je sve. Mislim, ali ti opet to olakšava s jedne strane, da se uživiš prije u nekakav mm -hmm. lik, i tako dalje. Ti ono, znaš, znaš pa uđeš u ulogu, pa uđeš da. U ulogu i a mislim ona prešaltaš se lakše ali mislim sve je to zapravo jedna uživancija ono kad čovjek to voli radit Apsolutno. mislim super je onak, možeš, možeš izigrati puno različitih nekakvih možeš izigrat puno različitih nekakvih emocija i situacija koje inače ne bi ili opće nisi ti takav ili nešto, ali mm -hmm. onda budeš kao, vidiš, o, vidiš, pa imam ja i tu mm -hmm. stranu, mogu ja malo kao, znaš, ono. <laughs> Možeš biti da, biči. Da, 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 hoćeš samo, mogu biti ovako, mislim, ovisi ono. Tako da, zgodne su to stvari, ono, imamo baš nekakvu privilegiju. Ja Absolutno. se stvarno osjećam, ono, ekstra privilegirano da prvo mogu raditi uopće što volim i da mogu zarađivati od toga, a drugo da, ono, mislim ko ne bih htio pjevat. <laughs> mislim, cijeli život. Mislim, naravno, svako ima svoju sreću, ali naš ono... A da li to kad kaže kao, ne bih htio pjevat, to, to je, ja mislim da ljudi upravo to koji... <laughs> ja sam možda ne želim omalovažit mm -hmm. Belkantu ili lišta, ali masu puta su meni i moji prijatelji kad sam se počeo baviti tamburom i sviranjem po svadbama, briga tebe, ti sviraš i pjevaš, tebi je lijepo. A, dobro, Tako da, da, da. mislim da, naš, nije to taj moment kao ako pa, ne bi htio pjevat. ne, mislim da bi 98% svjetskog pučanstva odustalo da moram proći dva tjedna tvog treninga ili vidjeti šta je, naš, muka da. je to velika. Pa je, mislim da. Da tebi je to, to koja je... si naravno izabrala kao svoj životni poziv, kao i ja svoj, nama je to, mi to nedoživljamo na taj način. Ali pa Ne, da, da, ali... Nije to samo joy. Nije, se nije. hodamo, trčkaramo po cvjetnoj livadi, nije, nije to baš tako. Mislim, puno uzme, ali puno da, i Da, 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 vrati, apsolutno. Da, mislim, meni je to super i lijepo, ali gle, mislim, ljudima mi je stvarno stoji interes, a evo šta sad, da se mm -hmm. meni sad... Okrene život i ne znam, odjednom kažem aha ne, ovo drugo me nešto zanima puno više. Mm -hmm. Pa ne mislim znam, adoro, za time. Se, pa mislim naravno, da. ako mogu, da. <laughs> ako imam isto tako mogućnosti, ne. Ali... Jel ja imaš interesa van muzike? Pa trenutno ne baš. Ne. Mislim, da nemam uopće interesa. Mm -hmm. Zanima mene dosta stvari, ali ništa me ne zanima da bi se baš Toliko. bavila time da, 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 ono neke od stvari koje su mi interesantne, onda da bi voljela nekad imati možda nešto onak tipično za ne znam, ugostiteljstvo i tak nekaj mm -hmm. to bi bilo jako fora, onak, ima neki, neki restorančić restorančić, onak, kafić, nešto onak, chill, ne previše malo obiteljski ili tak nekaj to mi je kao zgodna neka ideja, Ovak, nekakve investitorske ideje nemam, opće nisam za to, znači nemam takav neki sklop to, to me ne, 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 ne dira. A prije sam zapravo htjela, mislim, druga opcija mi je bila upisati ne znam šumarstvo i mm. ili um, akronomiju, tak neka jer... Biljčice. Ma jako volim prirodu, mislim i životinje i prirodu. Čak mi je veterina bila na pameti, jer za medicinu sam odmah znala da ne ne, ne ja toliko učiti, da šanse. <laughs> mislim da, mi, je, da, mislim da veterina nije ništa lakše. <laughs> Ali nije ni to lakše, da. da nije ni to lakše. Da, nije. da. da o imaš jednu anatomiju, a tamo ih imaš... Istina. Da. Ali ne znam, to mi je bilo jako ono, interesantno. Tako da, Mogu te zamisli neka... kako, kako radiš kao veterinarka, iskreno. Stvarno. Da, stvarno te, stvarno te, vidim. Te su sve mm. cura neko, neko blago karaktera kao što si ti. U ono, rijetko sam, mislim, imam mm. pse cijeli život i često sam, mm. nažalost, po veterinarima. Mm. Da, ali tete koje viđam tamo, tete, te doktorice, da se ne urijede, ali stvarno mislim da moraš, moraš biti blagog senzibiliteta da bi, se, da bi mogo se baviti veterinom. Ne znam da li sam ikad sreo neku ono da prostiš kučku veterinarku. Da, da, onak, da kad uđeš, uđeš u ordinaciju, i ju vidiš da je sva neka nabrušena i to Nisam, mora, evo, ne, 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 nemam to iskustvo. Pa može ja sam, Ako sim... ima, možda sam potisnuo. Aha. Da. No, možda to ima veze s tim životinjama. No, životinje da. sve osjetiti, moraš ono biti. Pa je, je. ali ima sigurno ima masa ljudi koji veterinu odaberu kao nekakav ono lukrativni poziv, aha, tu će biti love, a nemaju nikakav senzibilitet prema životinjama. Mu to, to sigurno postoji na aj, planeti, aj, aj. pa onda a, rade dobra, taj posao to... preko one stvari. Tako da. je, ima i toga, sigurno. Mislim, ima toga svugdje. Hmm. Ajde se... Sam... glazbi. Da, o, koliko hoćeš ima u glazbi, čak. Ono, pogotovo poslije završetka studija ili dugogodišnjeg završetka školovanja, kad, te mm. sve frustracije se skupe u jednu gvalu, da. pa onda nikako, da. Ma ja znam masu ljudi koji nakon akademije se prestala baviti muzikom, što je vrlo tužno. Da? Da. Aha. Ne bih rekao masu, znam ih desetak sigurno. Možda je masa previše pre, pre na riječ, ali desetak ih poznajem, mm. koji su nakon ono, završnih tonova to rekli stavio. hvala lijepa. Hvala lijepa, idem, idem raditi nešto drugo. A je, da, evo. Ha, dobro, dobro da su i to odlučili. Jesu, a, da, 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 bože da. moj. Mislim, ono, mislim da to... Ka... Sve stvar na koga naletiš, pedagoški. To što si rekla, a imala je. si sreću, da. To je, to je jako, a je, mislim da je, a je rijetko mislim, na kraju dana. Da, ne znam. To je nešto što mene isto jako kopka, ovako, jer mene isto zanima pedagogija. Vidiš se da bi to mogla raditi u budućnosti? Jako bi to voljela raditi. Nekad. Ono, ne, ne trenutno sad, jer osjećam je dobro, sad da si... ne mogu. Mm -hmm. Znači, ono, da, sad, si uspuno, da... sad si svoje karijere. Sad bi bilo i suludo da prihvatiš, po meni, evo, da. Da, da prihvatiš posao u školi. Uostalom, morala da. bi još puno toga naučiti, jer je to određena, mislim, stvarno je odgovornost. Mm -hmm. Znači, baš je odgovornost. Ali nekako i volim raditi, malo sam radila ovakne mislim, privatno to svako, mm -hmm. ono, malo tih instrukcija, ovo ono i mm, ja baš te ispuni kad vidiš mm, da neko kapira ono što mu govoriš i znači, ono, čim vidiš da ona kao, aha, ajme meni. <laughs> ne mislim sam. da svako od nas se bavi pedagogom radi tog feelinga, radi taj posao kojeg je, nažalost, morate biti iskren, sve manje i manje, barem kod djece ah. u glazbenim školama, sve manje i manje da ti vidiš a di je ukapiralo neku ideju u mm. kojoj nastojiš prenijeti. Tako da. da, šta je tu je. Možda nam se dolaze bolja vremena, ali sumnjam u to. Ali dobro, to, to su moje neke frustracije. Ha, mislim, ko, ko će ga znat? Ne znam, evo. Ja mislim da to isto ovisi stvarno o tome koliko se neko razumije. A... Ne znam, ja, ni, ja znači, mi pjevači ne radimo s toliko malom djecom, nikad. Ne, to je, to je, to je da. Kužiš. Većinom, da, ti, ti ljudi koji tebi dolaze s kojima bi ti radili, oni znaš da tu žele biti. Da. A mi koji radimo u gladnim školama, 90% te djece tamo ne želi biti. To, da. Da je, to je velika razlika. I onda imaš, ako imaš jednog u klasi, možeš biti sretan. Da, da mu prenosiš svoje ideje i biti da se onda desi nekako suradnja. Mm. To je divno. Ovo ostalo određivanje posla, to je nažalost tako. Da, definitivno. To je velika razlika. I evo jednom sam radila s nekom curicom koja je bila malo mlađa. Mm -hmm. I onda sam skužila ono, uf, tu treba skroz drugi pristup. Kužić, nema tu sad ajde ovako onako ono, moraš m, izvan konteksta izvan granica ono, mm. rukama nogama i onda upali nešto ajde ali puno je teže I, nego to kaj veliš neko ko već onak može sam zaključiti neke mislim ne zak, da ona ne može zaključiti nego jednostavno tehničke stvari mogu puno prije ukapirati nego ljudi koji su mislim djeca koja su starija nego mlađa, ja mislim, ono, ovisi. Naravno, ne i pre jer barem... Misliš da postoji, dobro, ja, ok, ne pričam sad o ljudima od 50 plus godina, ali misliš da do, do neke, da postoji granica do kog, do kog, do kad bi trebalo početi pjevati, bel kanto? U, pa sad, hm. ja mislim da što se tiče toga, postoji stvarno taj fiziološki moment, uh -huh. jer ako se tebi dugo, dugo, dugo godina usađuju neke krive stvari, treba će ti još više godina da ih se riješiš. No. Pa sad, ako neko ima sreću da pjeva prirodno, pravilno, znači na samo tako, 30 godina i onda odluči pjevat, zašto ne? Znači taj čovjek može onda na to što on već prirodno radi Izgraditi nešto novo Ja mislim da i ima takvih slučajeva Znači kod nekakvih uspješnih pjevača Ali puno rijeđe puno, puno češće su to ljudi Koji ipak Stvarno uče od malena ono. Mislim imaju neki svjetski pjevači ja nisam znala da je to moguće Pa i sad srela sam jednu Djevojku na natjecanju u Poljskoj Koja je uči, počela učiti pjevanje Sa ono 8-9 godina Znači, to kod nas ni nema. Ti ni da, ne, da, možeš, pa ne možeš. Mislim, možeš možda privatno, ali više manje se niko Koj ne je bavi. Koji dobni limit? Znam da je ono neki 14-15 godina. Pa je. Ja mislim da sam ja isto sa 13. pol pisala pjevanje mm -hmm. ili tak nekaj. U ono, prvi pripremni. Mislim da to... Kod cura je ta neka granica. Kod muških isto čeka se da mutiraju. Da, da, da. Osim ako ideš u ono, Zagrebački dječaci to bla, bla, bla. Mislim, možete svako naučiti kad si mali isto pjevat, ali kod nas to nekak nije ovaj, zaživjelo, ne znam. Mislim, možda, možda ni ja ne znam da postoji škola za baš tako male klince, ali mislim da nema ne za pijem ne pijem ja, da. Baš. Posle zbore, što si rekla, zvijezdice, zagrebački da. dječaci koji upisuju Mislim, to, to je isto dječaki. škola. Znači, da, se, je, isto okay, uče naravno, uče se toga, da. Pa te zvijezdice pjevaju super, mislim. Apsolutno. Kad mm -hmm. dođu ovako u operu pjevati, ono začudiš se kao, o, oh, vidi to. Vidi dečicu. I profesionalno i sve, da pače, mm -hmm. mislim, super. Sad kad si spomenula Poljsku, uh, tamo si morala pjevati neku stvari na Poljskom, je li tako? Ako se ne varam. Mm -hmm. Kako to ide usvajanje jezika razno raznih i, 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 i svega toga? Um, pa evo, ja sam išla u klasičnu gimnaziju. A, ti si jezi, jezičar onda. E, Moja, mislim, imam, jednostavno imam sluha za jezike. Dobro. A šta kolege koji nemaju? Je li to muka Isusova onda? Je. Yeah. Je? Yeah. Da. Ja mislim Jel... da tu neki put... E, nema spasa neki pu stvarno nema spasa mislim jednostavno, neko jednostavno ne čuje, ne čuje znači ja sam, ne. ne čuje i to je to ali sigurna sam da onda tak neko da radi ono baš jako jako puno i da stvarno ide na ozbiljne tečajeve da bi isto naučio jer nije to baš tak ono, mislim, naučiti jezik. Mislim, nije, nije toliko e, nemoguće. Pa nije nemoguće. Ali u nekakvom tom muzičkom aspektu i sve, znači nije isto e, govoriti talijanski, pjevat na talijanskom, uh -huh. govoriti hrvatski, pjevati na hrvatskom. Sve je različito. Znači jedno drugo se treba naučiti, ali um, zanimljivo je. Meni je zanimljivo. Evo, jako volim pjevati na Tak stranim jezicima ono istraživat kad su tak nekakvi novi recimo poljski mi je do sad bio mm, najčudniji pa vjerujem kao vrlo blizak nama u biti nije, nije uopće nije da. uopće Ja Znaš šta ja sam pričao sa poljacima oni nas puno više razumiju nego što mi njih razumijemo kad a, pričamo ja. hrvatski da da to su mi rekli nekoliko puta jer mi pričamo sporije nego oni što je nevjerojatno a. to je kad a, recimo o ne slaveni nemaju, uh, nemaju tu, uh, tu dimenziju. Znači imao sam prijatelja iz Grčke koji, koji kad bi slušao nas kako oni cijelo vrijeme da se mi svađamo kad pričamo. To mi baš rekao, znači vaš jezik, da. znaš i je, Grčki je poetika čista, ono to dobro, teče. Da. A oni kažu kad, kad slušam vas Balkance generalno imam film koji se cijelo vrijeme svađate. Mm, onda, bi, onda sam sa Poljacima, to to. ja sam nekoliko puta sam bio u Poljskoj i vidim da, kako se zove, oni slušaju nas šta pričamo i razumiju, ne naravno sve, mm -hmm. I onda sam baš pitao kako to, jer ja njih ne razumijem ništa, ali biti shvataš da, shvaćaš da korijeni riječi, vuk, to svi slaveni imaju slične. Da. Neću reći ali imaju slične korijene riječi, ali naravno oni su toliko to izitoperili, toliko brzo pričaju za razliku od nas, to jest usporedbi je. s nama, da onda mi njih jednostavno ne razumijemo. Brzo je, Eto, to je moja nekakva ono lajička ekspertiza sad, ako se to može nazvati ono oksimoronski tako. Da, da, da. Ma ne znam, meni je bilo onakvu zanimljivo recimo neke stvari, uopće se ne čitaju na kak se pišu. Ono, Aha. uopće. I onda sad ti moraš, oh, stvarno moraš sjest učit, produmat cijelu. Je li da znaš o čemu pjevaš ili učiš, bubaš na pamet? Da, da moraš znati mora o čemu, znat. čemu pjevaš. Mislim, da, da. nema smisla. Ne pa naravno da nema, ali ja vjerujem da sigurno neko ne, si ne da taj trud. Sigurno. Da. Mislim, u početku nisam ni ja, Boga mi. Mislim, mm -hmm. Ne znaš ono, mislim, ni ne znaš da moraš to sve znat, nego ono, kao učiš pjesmu na pamet i ono nadaš se da ćeš uopće naučiti na pamet a kamoli sad sve razumjet kad ni ne znaš da treba ne znam u srednje škole tako neka. ali sad mislim naravno da ne ide bez toga jer mislim interpretacija je tako je ključna ono. ne možeš sad interpretirati ako ne znaš o čemu govoriš a i bude ti lakše zapamtiti ne znam i po kontekstu možda i tako nekaj ali evo, da. Mislim. Da li si ti imala taj moment koji ja imam, koji me možda i odbija od opere? Kad ja pokušavam nekad na YouTube-u, jer tu sam stvarno, vrlo sam loš u poznavanju repertoara i mislim da je to generalno, da je to jedno od velikih mana muzičke akademije. Pogotovo mi koji nismo, dobro, imamo oba smjera nekakva, instrumentalistički i uh -huh. pedagoško-teoretski, da nas ne uče dovoljno kapitalnim dijelima. Do klasične glazbe I ja mene men nekad sramota koliko ja ne znam mm -hmm. Koliko ja ne znam repertoara A pogotovo opernog repertoara I par puta sam se htio natjerati jer nije, nije opera meni nešto što ne mogu reći da uživam u tome 100% mm -hmm. Ali nije mi ni odbojna, ni malo Ali onda često znam naletiti na nekakve YouTube nešto Di nema titlova Di ja ništa ne razumijem Ili oh. tebi tako bilo u početku možda? kaci kad pa ja mislim da se uvijek treba oper glas titlovima. Da, jer mislim ne razumijem e... naš ono gledam i super mi je pjevanje sve to super, ali ne razumijem ni jednu riječ. Ne, ne, prvo mislim ja mislim da za operu je potrebna ta priprema, znači uh -huh. prije nego što bude. Mhm. bi trebao Treba bi pročitati, mislim barem sadržaj, uh -huh. ono kratki barem nešto da vidiš o čemu se tu zapravo radi, da možeš lakše povezati neke stvari. Mislim, pogotovo ako neko ide prvi put gledat operu, a sad to ovisi isto tako o tome kako je ta opera postavljena. Znači, ako je nešto klasično, lakše ćeš shvatiti nego ako je moderno, uglavnom. I naravno, ovisi o težini dijela, ono koliko je nešto komplicirano ili nije. Ali definitivno uvijek treba biti titlovi, jer zamorno je. Znači, i da znaš najbolje na svijetu neki jezik, bit će ti teško pratiti. Mislim, jer... Mir... često ne je razumljivo. Mislim, čitajući, pripremajući za ovaj podcast, čitajući tvoje kritike, ljudi često naglašavaju tvoju dikciju koja je izvrsna. Ali ja, ne, stvarno, ali to, ali to sam u nekoliko kritika pročitao, da ti baš znači, ljudi naglašavaju, ističu tu tvoju dikciju. A što ja moram priznat, nije baš čest slučaj kod solo pjevača. A, pa, ok možda ti, ti me razuvjeri ali one koje sam ja slušao često ih ne razumijem što pjevaju, ne, ne, ne radi se o jeziku nije to stvari, kad pjevaju na hrvatskom ih ne razumijem da da da, pa mislim to je stvar tehnike, mislim to je to, ono koliko neko i u stvari inzistira na tome, a mislim poanta je u tome da te neko razumije mislim, i trebalo bi se tako pjevati a i tehnički najzdravije po meni, mm -hmm. znači ako te neko ne razumije ako je nešto nerazgovjetno ili ovako i onako, uglavnom bude i neki tehnički problem u, u pitanju, ne? Ali da, mislim, jako je često da se ne razumije što pjevač pjeva. Jer to neki put postane i navika. Evo, ja mislim da dosta ljudi ima tu neku naviku da uopće prestanu razmišljati da je to nešto bitno, kao mm -hmm. dikcija, ne? Ali ne znam. Evo, kad smo, na meni je bilo super dok smo pripremali čarobnu frulu u Zagrebu. Prvi put kad sam pjela prvu damu i maestro Bareza nas je ono ubija u pojam dok taj njemački nije ono stvarno ono... Bio njemački. Mislim, to je pretjerano. Uh -huh. na, znači, na tu potenciju pretjerano što mi m, m, ono, radimo i mislimo da, je, da zvuči grozno, a zapravo zvuči jedva tamo. <laughs> da, tako je u početku. Ono, uvijek misliš kao, isto se bože šta ja radim, ono, pretjerujem u tom izgovoru, a zapravo na van je to sasvim druga priča. <laughs> I tako, evo, tako da meni su super takve neke stvari, on, toko naučiš. Ono. da. Treba, treba se razumjeti. Mislim, barem ja Evo, isto tako držim. Tako, da. Pa mislim tako nekako mi je, da nekako je to, logično. Pa ne prepoznaju, da. I u kritikama također ti predviđaju veliku karijeru. To je sad u nekoliko članaka sam to pročitio, to te to opterećuje. Pa ne baš. Ne razmišljaš o tome? Pa ne razmišljam o tome jer um, ne znam, evo, ja uvijek gledam na to što mi nekako, kako mi se posloži u tom momentu život i nekako mi sve ide postepeno u pozitivnom smjeru, tako da ne gledam, nemam nekakve ono ekstremne planove kojih se trebam držati i sad, aha, da, gle, ne znam, sad za dvije godine želim biti tu, tu, tu i to je to. I ne osjećam nekako opterećenja jer stvarno radim to što volim, uživam u tome što radim i nije me toliko briga što neko drugi misli kakav stav ima o tome. Bitno mi je da sam ja u redu s time i da se ja osjećam dobro a ne da sad pretjerujem u tome koliko radim ili nešto, baš iz ne znam, tog razloga da ono, na, na, nabijem nekakvu karijeru a ono, na uštrp nekakvog zdravlja, što fizičkog, što psihičkog tako da... Evo. Generalno mislim da je jako zdravo, da, da tvoj način razmišljanja jako zdrav i da nemaš uh, ne znam da bi to nazvao prevelikim očekivanjima ali ono što si rekla da želiš da sve ide nekako prirodno svojim tokom, to je super. To ćete, mislim, i sačuvati od, od uh, psihofizičkih boleština. Ha Mislim, ja se nadam. Mislim, iako to je ono uvijek, stvarno čovjek treba jako pametno birati za sebe. Treba, apsolutno. I mene isto sad sigurno će me kroz ovih narednih par godina čekati neke, mislim, ozbiljne odluke i, uh -huh. i neki ozbiljni, ako dođe neki ozbiljni angažman, automatski ti imaš osjećaj da je tu ono, neki veći pritisak i um, veća odgovornost i tako dalje. Iako ne treba gledati to baš nužno tako. Treba gledati da se ništa nije baš sad ne znam kako promijenilo. Ali ono, treba čovjek biti spreman na to. Mislim, i to je jako velik dio posla. I taj pritisak je velik dio posla. I to, ko se s tim ne može nositi, stvarno ne može sad tražiti u tome. Jednostavno je to tak. Ali to se isto uči. <laughs> mislim, Vjerujem. ne, s iskustvom. Tu je nešto što, mislim, ja mislim da tu najviše ljudi posustane i pukne u nekom momentu jer ne može izdržati ono moraš uvijek biti spreman da možeš pjevati šta će ti, mislim, operni pjevač koji onda ono kao ne može nikad ništa. Mislim, budimo realni. Ne. Ma jasno. Pa tržište <laughs> ali... je nemilosrdno. Pa da, da, to. Ima, ima, Previše ljudi ima, čeka ima jako u redu. Puno, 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 da. puno ovaj, mislim, velika konkurencija i to je to sad. Ali tako je svugdje. Ja mislim, u profesionalnom sportu je ista priča. Hoćeš, Ma nećeš je, je. je ono, Pa jako često evo ljudi uspoređuju, mislim, moj tata je uspoređuje sa pjevanjem sa sportom. Pa mislim. kad je? Jer... Kad je. Meni se to ne sviđa, ali to je, nažalost, mislim, cijeli taj strane... svijet se pretvorio u to, u, u to da, da, se uspoređuju profesionalni sport i profesionalno bavanje i glazbom. Da klasičnom glazbom, da se razumijemo. Da, da, da. Gdje, upravo, mislim, bavljenje bavljanje klasičnom glazbom uvijek donosi taj moment naticanja koji je... Ok, ima ga, naravno, ima, imali smo prilike gledati razno razne, razne talne šove u Hrvata gdje je mm. i pop, pop dođe na, na, tu razinu, ali mislim da ipak na kraju dana klasika je tu ipak prednjači u to. Pa je. Mislim, evo, ja osobno, Što se tiče tih naticanja, ne znam, meni je to došlo nekako prirodno, znam puno Kolega koji ne vole natjecanje i koji smatraju da to uopće ne bi trebalo biti dio ono klasično. Ja glasne. sam jedan od tih, ali nismo našli kao čovječanstvo nismo našli bolji bolji model. Mislim da ga da. nismo našli. I ja, sam u, ja sam možda najveći <laughs> Isparen, protivnik nekak. natjecanja kojeg poznaješ. Mm. i stvarno i kolegama tamo rašim, uvijek im dajem do znanja. I na kraju drugo je sad, ti kad se natječeš samo za sebe, ali ti kad si pod nečijom paskom, ti su uglavnom natječeš za tog. Mm -hmm. za tog Dobro. profesora za tog pedagoga i ti si da. ti si da prostiš konj u, na trci on je đokej on koji ima jaše to... razumiješ e, me, ja, ja sam užasno protiv tog momenta mm -hmm. ovo što ti radiš mi je potpuno i uh, jasno zašto radiš i, i legitimno mi na kraju dana ti dobit ćeš nekakvu lovu od toga dobit ćeš mm -hmm. angažman ovdje ćeš dobit kad si dijete ili student dobit ćeš nekakvu diplomu i tapšanje po ramenu a jednaki ako ne i veći dio kolača odlazi čovjeku koji te kao spremu za to. Je, isti, Znaš, I onda kad ti kolege suočiš sa tim, onda vidiš, znaju da sam ja pogodio u žicu, ali onda onda su tu uvijek ustezani. Oni mi kažem, kažu, ok, ajde, šalji dijete, nemoj se potpisati da si ti mentor. Pa ga poslati na naticanje. Da. Naravno da nećeš. Da, da, da. Naravno da nećeš. A i... Zato i onda imaju tremu. Znaš, onda kad mi kolege da. pričaju, dijete mi svira, imaš tremu. Zašto ti imaš tremu? Pa ne natječeš se ti. A onda vidiš na kraju dana, je, ipak da. se on natječe. To je, to je problem to je... Ja, ja mislim da u takvim nekoj pogotovo u osnovnoj školi, na primjer, da uopće, mislim, ako vidiš da dijete stvarno to voli i da ga ne opterećuje, onda ok. Super, ali da. Ide da ali, ali malo je takve djece. Ali, da, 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 Jako malo i ja mislim da tu puno ljudi zamrzi tak neke instrumente jer na kraju krajeva uopće ih ne uče ljudi da, da, vole to što sviraju i da, da im to bude ono opuštajući moment nego ono kao Evo ti sad, ajmo isto tako skupljati mm -hmm. pojene. Medalje. Da, ja, ja sam isto protivnik toga. Zapravo, mislim, da postoji to što veliš bolji model. Da, nismo ga smislili. Nismo ga, kao čovječanstvo, nismo smislili i super je stvar da djeca, djeca uh, neminovno postaju bolja natječući se, jednostavno daju, daju veći pa je, naglasak je, je. na vježbanje i generalno na glazbe s kojom se bave, apsolutno, ali ni ne, da, nismo, nismo smislili bolji, bolji model jer, eto, nismo. Da, da. A, zanimljivo, evo, pa da, mislim, pjevačima je to jedina stvar koja je, to, to kasnije bavljenje time i onda... Ma super je, kažem, ja kad si ti izgrađena osoba, ti si sad žena, ono, mislim, izgrađena i ličnost, izgrađena umjetnica, a pa ti si ideš i znaš zašto se natječeš. To mi je potpuno legitimno. Ja, da, da. ja pričam o ovim osnovno školsko, studentskim školsko i studentskim natjecanjima, to mi, je, to mi je generalno neprihvatljivo. S druge strane, znači ono, t t t nekako ono hodaš po rubu cijelo vrijeme, ali znaš da nema, nema možda boljeg motiva za dijete nego da ide da se natječe. Da. Kužiš, a s druge strane znaš da je to užasno i znaš da tamo, ha, je. tamo ja sam na natjecanjima čuo uvijek najmanje muzike. Mm -hmm. Najmanje muzike, najviše osjetim tu, znači ono, imam taj neki moment da osjetim, da osjetim taj strah na djeci mm -hmm. ili na studentima, nebitno nekom ko se natječe, i uvijek bi bilo nelagodno. Vidje dijete koje dolazi, sjeda ili stoji, nebitno, i onda kreće u arenu, a žiri, gladijatori, gledaju njih pet sa strane i zapisuju. Meni je to odvratan moment. Odvratan. Da, da, da. Znači, to je ono što me odbija od muzike, Aj, da. generalno tak da, ja, to je tema, to je vječita tema, nećemo tu nikad naći. Nećemo si dati odgovor jednostavno, to je tako. Da. A to je tako, ok. Mislim, treba gledati na najbolju stranu toga mm -hmm. i to je to. Mislim, koliko, ko, ko ide. <laughs> A daj mi reci, putujući sad puno i imaš iskustvo rada sa raznim orkestrima, raznim dirigentima, imaš nekog kog, bi možda, ne možeš izdvojiti, nego kod Julio od dirigenta, možda neko straho poštovanje da si rekla, ovaj majstor je ono, serious shit, naš. Uspored bi možda sa nekim našim orkestrom ili dirigentom. Pa dobro, ja nisam zapravo vani toliko ovaj... A dobro, ali po tim natjecanjima uvijek ta neka zadnja etapa bila sa nekim orkestrom, pa je tako? Istina, da. da. Mislim, ovo sad u Poljskoj je bilo baš, ono, wow razina. Mislim, finale, ono, njihov orkestra stvarno je svirao fenomenalno. Mislim da je to njihov uh, kućni orkestra, uh -huh. ako se ne varam. Tako da to je bilo onak baš ono dobro iskustvo ono, kad ide sve nekako po špagi i tako dalje. Ali mislim ja jako volim raditi tu kod nas jer mislim da imamo izvrsne zapravo ansamble i mislim čak i dirigente, ali evo ne znam, sad sam baš u Rijeci jako puno radila s Valentinom Egelom koji je jedan od jako mladih dirigenata, a opet ono, profesionalan i potpuno ono, možeš naučiti nešto od njega, ne? Makar je mlad, na primjer. Ali od... Ja mislim da sam nekako... Mislim, najviše sam naučila, makar je to bio samo taj projekt Čarobne frule od ovaj, pokojnog maestra Bareze. Jer, ne znam, baš mi je jednostavno... Ja mislim da je on je imao stvarno jako puno znanja. I baš su so mi puno značile te probe, barem u tom momentu života. Ono, osjećao sam se svaki put nakon probe, ono kao, wow, evo, još sam nešto naučio. Evo reka Naš, Ne, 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 wow. da, ba, baš to, a mislim, ali do duše, meni je stvarno svaki put tako, kad god radim s nekim, uh, naučim nešto novo, evo, znači, bilo da je to dirigent ili režiser, znači, a to je nama pjevačima najbitnije. I, dobro, dogodilo se da, da nije bilo super iskustvo i neki put jednostavno ono, to je to, aha, okej, okay, vidiš da nije to to i odradiš i doviđenja ne, nećeš sad ne možeš svaki put dobit ljepu tortu ne mm -hmm. ali da evo to su ljudi s kojima sam najviše radila ono od tako glazbenika i ne znam sa simfoničarima uvijek volim pjevat uvijek mi je super s njima fačini isto mi je super ovak od dirigenata ne znam jednostavno Mislim da mi isto imamo puno toga što smo, po čemu se često pljuje, a, mm. a bez nekakve... Neopravdano, Neopravdano, mm. ja mislim. mislim a pljuvačka smo nacija, to je tako. Istina je. smo pljuvačka nacija. Istina je, a ne znamo šta imamo, stvarno. Mm, no. Da. i to ono... Iako, mislim, uvijek postoji mjesto za napredak, ali to je kod nas stvarno... Stvarno nije loše koliko neki ljudi govore da je. Evo. Pričala si mi o angažmanima, ali sad imaš neki stalni angažman u nekom kazalištu? Ne, ne, ne. Još, ne još. Je li to neka želja? U budućnosti? Pa da, i evo, mislim, neslužbeno, odnosno, trebalo bi postati službeno, bi trebalo doći u zagreb na angažman uh -huh. od jeseni, ali evo, još nije potpuno službe. <laughs> Nemam ekskluzivu. Dobro, ok, imam natukni. <laughs> <Natuknici>, <laughs> natuknicu da, da. ekskluzive. Dobro, nema veze, ok. Znači, to je neka želja. To na, da je nisi da, freelancer, da. nego da imaš angažman u um, pa ja, ja koliko mislim... se može biti freelancer ako imaš... Ako imaš angažman, ne možeš, možeš? Možeš, možeš. Mislim, ono, moraš pisat uh, molbe. molbe i to tako dalje. Dragi ravnatelju <laughs> Da, ali to je isto normalno, svi to, rade. Uh -huh. svi to rade. I mislim da niko nema sad baš želju, ono kao, aha, ne, ne smiješ ili tako nešto. Um, a i ljepo je imat, ono, u, u matičnu u, u kuću. U matič, da, matičnu kuću u, u narodnom gradu. Mislim, na primjer ono to je uh -huh, pa stvarno je. zašto ne evo mislim ja ja sam uvijek planirala to, nekako mozak mi išao u smjeru kao stalno taj freelancing ovo ono ali evo pogledaj na primjer moment korone mislim znači toliko Nema, ljudi niče, je, da, da. je ono bilo propagla pa no, mislim jer nije bilo stalnog posla uh -huh. mislim a Ko ti garantira da se to neće opet dogoditi? Na primjer. Uvijek je ono, nije to flosko da si dve plaće od ceste, to je uvijek. Da. To Je, to je jako... Da. To su ljudi osvijestili u koroni. Jako, da. Evo, i, i ja mislim da i to isto treba cijeniti, isto tako. I, baš me zanima, evo, zanima me i ja kako ću se snaći i kako će mi biti to, jer mislim, to je drugči, drugči sistem od ovog u kojem sam do sad radila, ne? Ali, naravno, mislim, radila sam Ko, ko vanjski u opernim kućama ali nije ti isto uh -huh. znači ono ipak si dio ansambla imaš i kolege i sve i sve postane nekako malo drugčije um, tako da evo bit će zanimljivo a, a isto tako znači to ne mora nužno biti potpuno trajna stvar. Znači, nije na, to ono kad potpišeš neki ugovor da si ti tamo sad doživotno, nego... Do penzije, nego, kako to ono, nekada običavalo biti. A ono. je, da, stvarno je. A je, da. Vremena pa to. Možeš da to, mislim, ali, no, možeš, evo, ali Da, ja ću i dalje, ono, nadograđivati na. se i vidjeti. Nekad je bio taj socijalistički ideal da imaš, ono, zaposliš se sa 18 ili 20 godina, 22, kad završiš faksu u jednoj firmi radiš do kraja. Jednostavno, ono, prodrom kapitalizma se Cijela paradigma zaposlenja mm -hmm. mijenja. I idemo ka zapadu. U zapadu je sramota kad radiš negdje duže pet godina, ali doslovno, naš ono, ljudi da. ljudi te gledaju onako malo, aha, ok, što nije u redu s tobom? Da, da, što da. Što nije u redu s tobom? Ne. Naši roditelji, vjerujem i tvoji, moji, imaju taj socijalistički moment i oni ne talasaj, sine, mm -hmm. daj nađi posao i drži ga do, do da, penzije. Da, da, da. Da, te, ja ipak mi da... neka druga generacija, tako da, ono pod utjecajem puno puno više pod utjecajima Zapada nego što su oni bili nama da. Ja to ja gledam po sebi, ne mogu zamislit da, evo sad sad 38 godina do kraja života radim na istom radnom mjestu, meni bi to bilo porazno, moram biti iskren mm -hmm. stvarno bi bilo, bi to porazno pa je, ja mislim da nam to i dosta škodi, evo, jer pa škodi razvoju, naravno, ali nemaju da. svi nemaju svi isti taj moment da žele napredovati znači imaš masu, Točno. kak sam ja opisio tete u kutama, ono, u, kad sam se zaposlio prvi put u glazbenoj školi Didola, dolaze i one oblače kutu kad dolaze. I one se oblače kutu 40 godina svoje karijere, da. profesorske. Znači što zadnji ton svirala na svom diplomskom koncertu, vjerojatno im je bilo dosta. Mm. To bi se trebalo ući u psihologiju, zašto im je mi bilo dosta, vjerojatno isto imaju nekakva negativna iskustva. Znaš, ali meni je fascinantno da, da su one uspjele, ja sve kad pričem, one, ne mislim nikoga konkretno, nego postoji cijeli taj, cijeli taj bazen uh, takvih pedagoga, koji do kraja života rade taj posao i ne talasaju i oni su s time zadovoljni i meni je to fascinantno. Pa je, ja sam se začudila i sad evo od svoje generacije, od puno ljudi koji su jedva čekali diplomirati, zaposli se za stalno i to je to. I čak sam imala svađe sa Aha, nekim kolegama, kolega, jer ono kažem, Isuse Bože, pa zašto? Daj, možda oni jednostavno nemaju ni ambicija, možda nemaju da, ni da, potencijala da, da, ali, za nešto gleda, To isto treba e, e, mislim, respektirati na neki način. Nekome je okay, to... da, da. da, da, da. To. Evo, da, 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 dođen. nisam ja ja pričam uvijek kao, kao što svako od nas život posmatra kroz svoje oči, a ja posmatram kroz svoje. Naravno, nije da ja da ja osuđujem ikoga što ima drugačiji izbor od mojega, naravno da, iz moje perspektive meni to meni je to suicid. Pa ja tako ja. da, da. Ja, ali, ja se isto slažem, mislim da. jednostavno ono, volim biti iz sve i ostalom, ono... Ne znam, imam osjećaj da puno više napredujem ako se ako radim na ono, različitim projektima, nego sad stalno, stalno isto. Tako da, da se zamislim sad stalno u jednom te istom uredu 30 godina, isto mi ne bi baš bilo ovaj, ne bi baš bila sretna. Bi <laughs> Ali evo, nekom stvarno to paše. Ali mislim da, evo, kod nas, baš u ovom eh, glazbenom svijetu bi. Trebalo imat malo kraće ugovore u nekim da. pogledima. Da, pa poglaži, pa mislim, oglaži sve profesionalne orkestre su ljudi... To, to govorim ja sad koja imam 26 godina, a sad pitaj Kako me ćeš... za, e, za istina, 10 je, istina, godina. da, da, mi tako je, tako je, mi nemamo taj da. trenutno uh, kontekst godina još uvijek naš, ali... Zato što to vani nije normalno. Vani nije normalno da, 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 se zaposliš u orkestru i da dočekaš penziju bez da te iko ikad više išta pita. A kod nas je to normalno. Da. Kod nas je kad uđeš jednom u sistem, ne znam šta trebaš, napravo trebaš umrijeti da bi izašao, da bi dobio otkaz. Ili da, ili takav eksces, a takvih je jako malo a znamo ih ono, vjerojatno i možemo ih imenovati, ja, ja znam iz tog nekog folklornog miljea ljudi koji su napravili ono neoprostive ekscese pa su dobili otkaz iz, ne znam, Lada ili orkestra HRT-a, Tamburaškog, ali to su, to su promili ljudi, to je, da, da, da ti stvarno možeš biti potpuni kreten da, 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 da dobiješ otkaz, ne znaš, praktič, praktički nemoguće, ono, stvarno. Ali da oni su toliko zaštićeni, oni su polane, ko polane, ono, ko sredozemne medvjedice, razumiješ, zaštićeni ugovorom i ne talasaju, što ti kažeš, ne talasaju, niko, znaš, oni ju, i onda njihova ili, ili, razina sviračka, pjevačka, bilo kakva, stagnira, ona je tu. Kako da, je bila da. dan kad su zaposlili, jer znaju, sigurni smo, niko me neće dirat. Vani mm. Vanite, lolo, dok sviraš čeka 200 malih violinista i za tebe čeka kuca pa je na vrata kad će doći. i ima i provjere Naravno, Mislim, Tako to je. A to treba biti. Tako je, hvala lijepa jebi ga, nemilo je taj Just svijet da je. Naš, je. ne kažem da je to ne, ne situacija. kažem ni ja da je, ali je, jednostavno nije ni ovo onda, i onda je jako teško možda se to vraća na ovo što, što ljudi gledaju pospredo naše orkestre i gledaju kvalitetu naših orkestra, da zato što je uh, situacija u našim orkestrima neobična za čitav svijet generalno ako uspoređuješ sa čitavim svijetom jer ono, ozbiljne kuće ne rade na taj način a isto tako se moraju uzeti u obzir i plaće ok, je yeah. jer evo na primjer, ne znam. Ok, kod nas je najpoćenija, mislim, Zagrebačka filharmonija. Ne, ne stvarno ne znam, na, nisam uopće u to. Najviše plaće i to je u stvari jedan dobar standard koji bi zapravo trebali svi imati. Mislim, uh -huh. a ne, ne znam, evo, Riječki simfonijski orkestar, ono, rade n, ono, neumorno cijelu godinu za onda duplo manju plaću, na primjer. Evo, pa se ti Motiviraju. Pa da, nema, apsolutno razumijem da nemaš motivacije vježbat, ni vježbati, ni napredovati, ni ništa, naravno. To da, je... da, jer vani, evo, i u zborovima, i solo, i orkestri, oni ipak imaju malo, ono, konkretnije, ne svugdje. Ne svugdje. U Italiji, ja mislim, gore nego tu god nas. Evo, iskreno. Ali po Njemačkoj, Švicarskoj, Belgiji, ja ne znam, tako neke uh -huh. zemlje Ipak je to jedan standard. I onda ljudi stvarno dođu, evo kad smo došli u Minhen, mi smo išli sa radio zborom kod njihovog radijozbora, e, majestor Repušić je, e, snimali smo ovog Eru i to. Mm -hmm. I to su, to su gospoda, znači i orkestar i zbor, to su ljudi koji m, potpuno profesionalno, mislim, ne kažem da naši ne, ali a, oni e, i, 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 mladi, i, a većina nije bila mlada, nego su bili ono, ne znam, 40 plus, čuješ da su im glasovi zdravi, da su im, da vježbaju, da rade na sebi, a isto tako vidiš da su ono dobro plaćeni za to i da stvarno cijene taj svoj nekakav posao. Mislim, drugčiji je pristup, ja mislim. Mislim, a to je isto taj zapadnjački dio tamo za većinu stvari je pristup nama no, isto da je malo manje tog nekakvog balkanskog metaliteta, bilo bi nam puno bolje, ja mislim. U jednu ruku da. U jednu ruku, da. mislim. Sad, naš, uvijek, uvijek, moraš, moraš izvagati, nismo, da. da. nemamo taj senzibilitet kao što imaju zapadnjaci ili gore, njemci i sjevernjaci, da, naš. Ono ja, zato to... svi čekaju jedva da se vrate doma i tako malo da, da opet osjete se ono. bolje i tako dalje, ali ne znam, evo, ima svugdje i prednosti i mana. Ja mislim da mi imamo puno toga dobroga i za ponuditi i tako dalje. Mm, ali kad bi se svako malo više reflektiralo, <laughs> <laughs> ovaj, moglo bi nam biti puno bolje. Puno bolje. Iako naravno sve dolazi od zgora. Ne, vre, ne vre mali čovjek baš previše toga napraviti. Da. Mislim u suštini pa vjerojatno da, sam, sam po sebi ne može ništa da, ali ono da. Da, zato većina je ljudi jesu inertni, pogotovo u Hrvatskoj znaš, ono, kod nas ne prolaze revolucije, jer smo mi jednostavno takav narod, imamo mentalitet konjušarskog naroda koji smatra da ne može ništa sam čovjek sam promijeniti to je, to, mislim da tu u tom upravo leži leži pa da, srž problema malih se, naroda možda se nekakva inicijativa pokreti, ali da, vidiš, kad, ono, ja mislim da svaki, svaki proba pa odustane kad vidi da je, da je u manjini a ah, da, da. nekad vani je da... vani to točka je vani je drugačije vani ono znamo ono, je bila neki moment francuske gdje su im povisili karte metroa za ono 50 centi pa je gorio cijeli pariz da mi to da ne, ne možemo. Znaš, ono, mi ne ne to jednostavno a to je mentalitetu naroda ali to je sad je, je. F, nisam ja kompetentan da pričam toliko o tome <laughs> stvarno ne uh, da li želiš karijeru na, mislim vjerojatno želiš kombinirati oboje biti opona ili koncertna pjevačica Mm, pa jedno i drugo. Jedno i drugo. Da. da se. Mislim, da, da se, da se. A i ne znam, mislim više, evo, na početku sam više uživala u koncertnom, uh -huh. mislila sam da će mi to biti baš ono. Kao, ono, to. Ali onda nekako u jednom momentu se samo rodila ta ljubav prema operi. I ono i Je kao faksu na faksu to? Na faksu se rodila ili? Ne, ne, zapravo mislim da, bila sam još na faksu, Aha. ali kroz vanjske projekte, Aha, znači okay. e, profesionalne. Jednostavno sam se ono nekako više u to uživila um, i opustila i um, skužila sam da mi je to onak da se tad mogu da cijela ono uh -huh. potpunosti i to je ono gdje mi je nekako, to, to mi najviše ono leži u srcu, ne znam. Iako koncertno mi je isto, jako volim Koncertno nastupat, samo što to je onako, ovisi naravno o, o programu i tako dalje, ali opet se ne može izaći iz tih nekakvih normi koncertnog pjevanja toliko. Mislim, moglo bi se raditi nešto novo, to je isto jako zanimljivo pitanje, znala sam pričat s kolegama koji što zašto da samo znači staneš mm -hmm. pjevaš na, ne znam, recimo, operna gala i tako dalje, ili nekakav recital. Pogotovo ako je recital tvoj, zašto ne napraviti neku veću priču? neku interakciju možda interakciju s publikom. Interakciju da je tu ogroman a, problem sam, koji leži da. u klasičnoj glazbi. Svjetla, djelom. ovo, ono. zašto da se stalno bude samo kao, a, okej, okay, sad imamo recital, doći ću tu, pjevat ću to, no. to, to, to sad vremena i čao. Pjesma, pjesak, pjesma, Mala pjesak, dosam, na meni je to pa je. Meni čak koja volim Takve stvari. Uh -huh. Mislim da se može puno više, samo se treba potruditi malo. Tako da, evo, to mi je neka onako, ne znam, boljka ono, između tog takvog koncertnog. To mi se možda ne sviđa, evo, u tom pogledu. Ali, ovakve neke stvari su mi super. Pogotovo ako se rade nekakva ono monumentalna dijela, to mi je onda odlično, ne znam, sad rekvijem i misa mm -hmm. i tako dalje. Uživaš u tom sakralnom to program. programu? Da, da, sakralni program obožavam. To mi je ono, jedva čekaju, sad ćemo raditi isto. Rosinije Stabat Mater uh, tamo na Uske sa HRT se bora. Mm -hmm. S Boro, i Korovićem. Tako da tom se jako veselim. O, to će mm -hmm. biti tako jedan projekta. No. Pa je super, baš lijepo da kombiniraš sve. Uh, o operi, pričajući o operi, da li, da li postoji neka, ti si, ti si lirski sopran, ili tako, postoji li neka rola koja je, naj, koja ono najzahtjevnija, koja je neki sveti gral, mm. nedokučivi, to jest nedokučiv, doku, naravno, koji, koji svaki od vas lirskih sopranistica želi mm, pa onako, mislim... Dosić. ne znam, možda je to onak traviata, ajmo sad staviti kao mm -hmm. neki top. Iako je to ono... Vole pijat koloraturni soprani, ali nije baš za koloraturnog soprana. Ali, um, pa to je možda ono kao svako bih htio biti traviata. Mm. Ali, ne znam, evo ja osobno nemam sad nekakve ne muči me to da moram otpjevat, ne znam, to, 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 to i to. Pjevam ono što mi paše u tom momentu i što se naravno ponudi u opernim kućama uopće, mislim, kad ti neko nešto predloži, ono, moraš vidjeti je li to za tebe ili nije. I jedva čekam, ono, malo starit, sa nekih, ne znam, 40 pjevat ove konkretne uloge koje još sad sam mm, sad jedva, sad, sam mlada, mislim, što vokalno, što, mislim, sve. Jedno, A mora se, se glas da... izraubati, jel? Ili? Ne treba se izrabati, nego se treba... Mm, Treba sazret mm -hmm. na određen način, jer znači ja sam mlada, imam takav glas kakav imam i ako bi ja sad krenula pjevati neki teži repertoar koji nije još za mene, moglo bi samo nešto poći pokrivati. Mm -hmm. Jednostavno treba samo, nakon nekog vremena, to jednostavno dođe i to je to. I mislim, tak bi trebalo ići, ne? a sad neko možda prihvati nešto što nije za njega u tom momentu malo ranije, može se izvuć, ne mora, ali ne znam, treba biti oprezan s repertoarom, ali evo da, ja najviše čekam pjevati tako neke lijepe pučinjeve role, kao primjer ne znam, Butterfly i tako dalje. Samo, mislim, kasnije. Ali... A doći će to, ja sam Pa uvijel. doći će, mislim, da. trebalo bi, ko zna, možda ne dođe, da, no. ne znam. Ću, možda se ne ali... probudimo ujutro, na to je... Tako je. No, ne <laughs> ali... treba defetistički da. gledat na život. Evo, takve neke stvari, kasnije, ono, verističke, to, to mi je... Ono, to najviše osjećam da će biti jednog dana moje. Ali za sad, evo, tu je gospod Mozart i mm. tako da. <laughs> Mislim, ja pijam dosta pučinja i sad, ali ove role koje su izvedene, možda no, može ne izvedene, nego izvedive. Izvedive tebi. Da, mm -hmm. meni sad. Znači, ta laureta koju smo sad pjevali i u Finskoj, ovo je i evo, Liju ću pjevat u Durandot na jesen u Rijeci, tako da tako neke Mislim, u svakom repertoaru se nađe nešto. Mislim, ono, lirski sopran može bezbroj rola pjevat, tako da. Uh, lirski sopran, spomenuo si koloratorni sopran, možeš ukratko samo nekako definirati koji sve, ne moramo ići u sve, ali no, aj, ti si sopran pa onda da, da, da vidimo šta još ima od soprana. Mm. I koje su, koje su nekako ono u u doslovno u, u dve riječi ili rečenici koje, koja koja razlika između menje to ja ne znam razliku između lirskog i koloraturnog soprana. Je li u visini razlika ili? Mm, pa razlika je u rasponu glasa. Dobro. Znači koloraturni sopran uglavnom može dosegnuti najviše note, mm -hmm. znači, do recimo fisa, znači tipa kraljica mm. noći. Mm. Dobro. Ono, f, odnosno neki fis može i repertoar je različit znači recimo da, znači lirski sopran naj, naj onak kao bitnije note su negdje G, As tako dalje i onda naravno moraš imati ne znam, C uh -huh. na prv? a Ovo kot... je tritonus iznad, jel? da, u stvari uh -huh. tu je mm, mislim, za mene je bitno da imam S, evo uh -huh. maksimum, znači Tak, neki e, džir a isto tako koloraturni sopran znači više pjeva kolorature uh -huh. i sad mislim što ne znači da lirski sopran ne treba uh -huh. treba i treba uvijek vežbati kolorature ali jednostavno u mom nekakvom repertoaru ne nalaze se toliko e, koloraturnih stvari koliko kod koloraturnog soprana odnosno kod leđero soprana koje je isto sama riječ kaže znači uh -huh. kao lakši glas lakši sopran ja sam mislim puni lirski sopran što znači da ono uh, idem prema nekom spintu a spinto soprani i su stvari dođeš do spinta jednostavno to to je um, glas koji ima kao više snage i možeš, a tako lakše pjevati na nekakve tonove mm -hmm. to je recimo definicija dramski sopran postoji isto tak razlika, ne znam dramska koloratura, lirska koloratura ima tu podvrsta mm, pod pod vrsta, koliko, vrsta, hoće, koliko hoćeš, ali mm -hmm. u suštini ono ili znaš pjevati ili ne znaš pjevati i onda možeš pjevati nešto što je koloraturno i nešto što nije na zdrav, ono tebi Prirodan način. Ne? Svako se treba prilagoditi nekom repertuaru. Znači, nećeš isto pjevat učinjenja kao što ćeš pjevat barok. Mm. Treba bi znat se prešaltat. Da. Pa ne djeluje mi to kao nešto što je lako, ovako na prvu. Pa nije. Mislim, treba, treba prvo razviti osnovnu tehniku, a onda da pače kopat po tome stilski. Ne, sad... Mm -hmm koliko uopće ima žicu za neke stvari. To se gleda koliko tvoj glas može podnijeti te razlike. Koliko se baviš s nečim intenzivno. Neke ljudi se stvarno bave isključivo baroknom glasbom i pjevaju samo to. Neko se bavi samo počinjem. To... Ti ne želiš takvu nekakvu specializaciju da si majstor za, za jedan stil ili jednog skladatelja? Pa trenutno ne. Mislim, niti... Niti se ne ja želim mislim da to trenutno u tvoje, u tvoje fazi, ne mislim da to nije dobro. Par pa to nije. Kao... Mislim, meni pomaže i ja volim pjevat raznovrsno i e, jednostavno i iz tehničkog nekakvog aspekta m, bolje mi je jer se mogu više kontrolirati. Ono, uh -huh. Ako nešto pođe po zlu, ne znam, uvijek se vratiš na osnove, na nekakvu klasiku. Probaj pjevat Baha, ono... Ako ne možeš, znači nešto nešto štima Znaš, odakle... Mm. Za neku higijenu osnovnu glasa dobro je imat sve nekakve stilove u paleti, mm -hmm. ja bi rekla. Pa sad, ono što je tebi najbliže, to će se čuti da ti je ono, tu si doma, ali ono, ne moraš onda sve ovo ostalo prepustiti slučaju. Znači, da pače, trebaš više možda se baviti s nečim što ti je malo slabije da to dovedeš na dobru razinu, mislim, na pristojnu barem, ono, ali ne gleda svako na to, mislim, to je koji je u svakom poslu neko će htjet biti detaljan i htjet biti, um, ono, precizan i da to sve bude onako kako treba biti, a neko će, m, tak, odraditi to je to. A razvijajući se kao pjevačica, jesi li o imala kakve uzore pjevačke? Da, da. Hrvatske mislim, Hrvatske svjetske? Pa više manje svjetske, mislim svjetske. Mm. Ovaj, malo je kliše, ali meni je, mislim, prvi i biti jedini uzor bila Ana Netrepko. Mhm. Uh -huh i to mi je ono bilo kad sam ja nju otkrila, onda sam ja sve, sve onda samo, si silovala ona, samo ona, samo sve, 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 znači nema tu. Nisi ništa <laughs> Niko drugi slučajno, nije a, dolazi ne u obzir. Da, da, da. I tako, zapravo, evo zapravo i Hvorostovski, zapravo imam i muških, ne bi rekao samo ženske. I tako, ali mislim sad kad sam već... A Rusi. Da, zapravo, mm -hmm. oboje. Mm -hmm. To je neka patos nekakav mm. će. <laughs> um, da, zanimljivo, evo, zapravo nisam razmišljao o tome da se oboje tak Rusi. Ali imam, recimo, Renata Tebaldi, mi je isto favoritkinja i Marija Kalas. I tako malo stariju školu sad više slušam, Ana Mofo. Moderne pjevačice ne slušam baš, moram mm -hmm. priznat. Um, Zbog? Jer mi sve zvuče isto više manje, mm. nekako, ne znam. Da smatraš da se estetika glasa promijenila od tih je, je. starih je, je. diva do danas? Dosta. Dosta se promijenilo toga. U kojem smislu? Mm, pa sad se trenutno traži, uh, mislim, traži se da budiš funkcionalan. <laughs> ko prvo, ima dosta ljudi koji su, ono, mislim, i to kako ide ko na traci, tražiš uh, ono, pjevača koji će ti moći odraditi predstavu od početka do kraja. I to je to. Ne gleda se na taj nekakav moment ljepoga više toliko. Znači, baš taj belkanto i... Kao što su ove primadone u 50-ima imale... Um, ono, momente zapamćenje. Rijetko je to sad više. A i mislim da je i potražnja veća da... Um, ne, neću reći da one tad nisu radile toliko koliko sad ljudi rade, ali mislim da su ipak imale više vremena uh -huh. i muški i ženski pripremiti određene role. I A nije bila takva mašinerija? Nije bila takva no. mašinerija i sad zbog samog tog momenta da ti moraš toliko količinu repertoara ispjevati u godinu dana ima toliko koncerata isto se možda isto je možda došlo do toga da se nekako razvita nekakva, ne znam, tehnika koja zvuči meni, ono, tak nekako, kad slušaš i, i po tim natjecanjima, ono, 90% ljudi zvuči isto. Ono, ne, ne, ne osjetiš, ne čuješ neku razliku, veliku. Mislim, pjevačka tehnika, da se zarazumijemo, je takva kakva je. Mislim, ima ih različitih, ono, Njemočku, češ njemočko, češ ono, ali osnova neka postoji. Ne može se sad to tu previše dirat po tome. Ali mislim da nekako stilski, ne znam, dosta mi je ljudi jako nezanimljivo. Tak. Ima, ima mladih pjevača. To general, ono, general, skučeno... je generalni problem u muzici. Odlični pivač, da. svega. ja gledam po instrumentima, Odličan, odlični tehničari, fantazija, a ništa. Da, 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 baš to. Evo dosta tehnike, a pre malo toga se kaže. Mm. Evo, zato meni recimo, ne znam, Netrebko koja mi je uvijek bila uzor radi toga što da 200% od sebe. Znači, prvenstveno radi toga. Znači, ja nisam vidjela jedan njezin nastup, a koliko ih je plus još imala da nisu dokumentirani da. na, na YouTube-u, da ona nije. Ja sam vidjela ta žena... Na 200% posto radi, znači jem, tehnički im se da ono mentalno, emocionalno ti, ti, ti stvarno znaš šta ona hoće tebi reći. Znači u svakom, svakoj sekundi i to mm -hmm. je ono što je meni nekako onak najbitnije i ne znam kad pogledaš Mariju Kaspa, ko će se ne rasplakat, ne znam. Jer, jer ti žena da dio sebe, znači mm -hmm. nije sad tu, i naravno tehnički super, ali nije interesantno kada neko stođe, odpijeva to i ide doma. Mislim, ne znam. Evo. Ma ja to razumijem potpuno. Ja na, na, isti način promatram muziku, ali mislim da da, upravo da vremenu možda kad, kad ta više emocija možda, možda postaje ljudima ljigava. A ja sam to nažalost i kroz studij muzičke akademije, kroz neke naše profesore sam stekao dojam da je njima emocija kao takva ljigava. Ha, možda, Naš... da. Mislim... Ne znam, evo, ja sam imao sreću da stvarno je moja uvijek tražila da ono, još više izvlačim iz sebe baš emocije i baš mm. tog aspekta. Um, ali, da, ne znam. A i zapravo smo mi Hrvati, ono, to nekli srčani i to se vidi vani na natjecanjima. I mm -hmm. mislim da baš zbog toga dobro prođu naši, jer, ono, drugi to nemaju. Drugi stvarno dođu i pjevaju kao roboti neki. A da nisu Azijati, nužno. Mm -hmm što još da su... njih prati ta stigma da su roboti da oni jednostavno ja mislim da oni imaju u svom, u svom mindsetu, ja mislim da su oni vrije... glupo će zvučati ne ono mislim ne, ne uvrijediti nikoga ali mislim da su oni jednostavno vrijedni oni su vrijedni u smislu da, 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 da imaju tu manijakalnu disciplinu koja često je, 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 fali. Disciplina. možda manjak talenta upravo ja sad nagađam, ne znam, ne znam što ne znam. Ono da je, možda manje talenta ja na tom to manijakalnom samodisciplinom. Da, ja mislim da je to stvarno do mentaliteta, jer oni su svi naučeni da ono ne znam, da stvarno idu pognute glave da, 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 da. i sve to skupa i teško je onda ono otvoriti se na neki način. Da to su ogromne nacije, za razliku od nas kojih ima jako malo kužiš, onda kad to promatraš, inače, inače velike nacije nemaju, ili veliki narodi nemaju taj kompleks da im je glava spuštena kao kod Azijata. Da, je da. to. istina, istina. Pa da, drug evo, Rusija, na primjer. Mm. Oni su potpuno, ono, oprećna mm. stvar, da. Pa ne, to je, puno toga ide od doma, ne, sa svim, mislim kome god. Ne? Apsolutno. Tako da, je. da, Sad si ovdje, cijeli osmi mjesec. Da. Kako se planiraš odmoriti godišnje? Evo, ne znam. <laughs> Upisat mi je vozački. Da, da, zapravo to mi je sad um, plan. Vidjet ću da li ću se ohrabiti dovoljno da to napravim. <laughs> šta te, šta, ti ne možeš probati koji su strahovi? Pa da ja znam... mislim, evo baš sam sa, sa kolegicom jednom pričala neki dan um, ma ja mislim da je to zato što sam toliko dugo čekala na to evo mislim da sam obavila to u osnovnoj ili eventualno srednjoj školi ne bi toliko razmišljala o tome samo bi otišla i idemo ali ovak, ne znam, jednostavno ono, još budeš malo i tak svjesni kaj se sve može dogoditi simo i svi imaju tamo, i prakse ti treba ono, već znam da nemam prakse u napred, Pa ču, dovoljno. niko nima prakse kad je počeo voziti. Pa taš. da, ali kužiš ako ti počneš voziti sa, ne znam 18, sad već do 26 imaš Ma, dosta to, godina mi, prakse. To. Kaj ja znam? Jedni savjet koji ti ja mogu dati, a mislim da trebaš svakako upisati <laughs> na autoškolu da sve što naučiš u autoškoli, onaj prvi dan kad dobiješ šaru kad sjedneš auto da sve zaboraviš uh... i da i bit će milion sranja bit će milijon stranja, mi smo svi pol ja sam polupao aute milijon puta. Da. To je, ha, da, to je tako. Nije to, ma, to je tako, nije, nije to bilo nikad ozbiljno, da razumiješ da sam nešto, ono, sletio u jarak ili nešto, a da, bilo je i toga kasnije, to kad sam, slijeto sl, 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 sam u jarak kad sam bio već puno ozbiljniji, samo uvjereniji vozač. E... naša na početku je bilo, ono, parkiram se pa zabijem u kontejner i tako, to je normalno, nažalost, to, to ne buš izbjegla. Da. To je dio, a moraš se što prije se riješiti što strahom i znači ti biti lakše. A, a, auto je, nažalost, pričali smo kad sam se vozili ili ovdje auto je nužnost. Pogotovo pa je. za mo, može biti kakve angažmane naš ono kad moraš mo po Hrvatskoj je zgodnije mm. da ne moraš na bus. Pa je, kad je, pogotovo kad tak ima čovjek puno obaveza. Apsolutno. apsolutno. Jem se uštedi vrijeme. Da. Ako si u Zagrebu kupi ja sam si da kupio električni i ide. E pa to sam planirao. To je da. super, samo, samo se da. isto. Da. To je... da, nije baš. U se gozim i... s romobilom često. Pa ja vidiš onda. Jer tamo imaju ove Bolt. Bolt. Imaju u Gorici, u Zagrebu nema, ni to je fascinantno. Gorica ima. ih ima, da. Gorica ima Bolt zelene skuteriće. Da ih ne reklamiramo sada, ali ih ima. Mi ja mislim da smo mi možda njima preveliki. Možda. Da. Znaš da se naš friend Šimatović, ali drugi Ivan, da, da, znam, on se ozbiljno da. bavi skuterima, ne znam, rola, rola, je, vidiš je. Kad je. svi ga pratimo je, je, i pozdravljamo. Da. Pa da. Tako da, ne, no, super. Je to. E, treba se znati, znači. Mislim, ne znam, evo meni do ovog momenta nije nužno trebao auto. Mislim i sad mi nije da mi ono da ne mogu bez toga, ali da, bilo bi mi. Korisno. Bilo bi to. Hvala ti puno što si došla, meni je bilo izrazito ugodno pričati s tobom. Hvala tebi, sve isto ajde drago mi, doćeš mi opet kad, kad nešto bude važno u tvojoj karijeri, kad opet osvojiš šesto natjecanja za redom i kad, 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 kad odigraš travijatu. Jo, je, dobro, mm. to ćeš se strpit malo. No, za, ja sam strpljiv čovjek. <laughs> ja sam strpljiv čovjek. Dobro. Hvala puno što si došla. Hvala tebi.